Dobro večer svima. Večeras jedan poseban intervju, poseban gost. Suborac ratnih svjetlosti, još jedan promicatelj istine koji u zadnjih par godina, od kad je, ne samo zadnjih par godina, nego vjerujem i puno duže, ali zadnjih par godina intenzivno uz mene i ostale pojedince svim silama se trudi pa malo možda sad teška reći ljudima otvoriti oči, ali barem ih potaknuti na razmišljanje i da, i na propitkivanje i na analize nekakve i da ne vjeruju svemu što čuju, a isto tako u većini slučajeva ništa vide. Dobro večer, Velimire, i hvala ti puno na izdvojenom vremenu za ovaj intervju. Hvala i tebi na pozivu i na cijelom krugu koji daješ svo ovo vrijeme, jer pratim ja tebe od početka, od pionirskih dana. Sjajno, sjajno. Reci malo, za one koji nisu poznati sa tvojim radom, kako bi točno definirao se, čime točno se baviš, što su ti hobi, općenito u životu, nekako smjer? Ma da, kažem, to mi je dosta teško, jer svako definiranje me zapravo miče od moje suštine, a moja suština je to da sam ja čovjek ljudsko biće i kroz to se najviše definiram. Jer mi kad se definiramo, onda obično kažemo koju školu smo završili, koje zanimanje radimo, koje nam je zvanje, pa napišemo nekakve titule ispod toga i ovo ono. To nas zapravo miče od naše suštine, a suština je to da smo mi ljudska bića, a meni to sad jako inače me to smeta u zadnjih 2-3 godine, naročito zbog toga što smo mi struku stavili iznad ljudske vrste. I nama je struka postala alfa i omega, sad imamo jednu diktaturu struke, to čak nije niti struka nego parastruka, ali imamo jednu diktaturu struke gdje ja ne mogu brinuti o svom zdravlju ako nisam završio medicinski fakultet, ili ne mogu razgovarati o svojim ljudskim pravima ako nisam završio pravni fakultet, ili roditelji ne mogu biti roditelji ako nemaju, ne znam, pedagoški fakultet. Dakle, to smo kao čovječanstvo totalno zastranili i stavili smo nekakav umjetni entitet, u ovom slučaju struku, a inače stavljamo umjetne entitete iznad živih. Stavili smo umjetni entitet iznad ljudske vrste, a to je meni neprihvatljivo. Tako da sam ja zapravo čovjek koji ima nekakve svoje ljubavi, nekakve svoje hobije, volim promatrati svijet, volim razmišljati o svijetu. Živim na neki način alternativno, jer ja, u mojih 50 i nešto godine ja svega od nekoliko mjeseci staža, i to slučajno. Jer sam cijeli život alternativac, zapravo sam izašao iz sustava, iz cijelog tog mehanizma krajem studentskih dana kad sam odbio diplomirati. Dao sam sve ispite, ali sam vidio što se događa s mojim kolegama. Kolege koji su do tada imali vremena su odjednom postali ljudi koji više nemaju vremena. I ja kao dečko kod 23 sam jednostavno shvatio da su to vrata kroz koje ne smije proći. I nisam htio diplomirati. Napisao sam i diplomski i sve, ali sam vidio da je to loše. I mislim da je to jedna od najkvalitetnijih odluka u životu, jer me taj put izdvajanja iz sustava, izdvajanja iz društva doveo do toga da zapravo puno bolje promatram društvo, da sam puno bolje upoznao samog sebe i prošao možda i kroz neke uspone i padove koji su možda neki drugi prolazili linearno ili sa nekakvom puno većom sigurnosti, ali sa možda puno manjom spoznajom. To je ukratko riječ dvije. da li misliš da općenito cijeli ovaj obrazovni i edukacijski sustav je biti namijenjen jednom velikom ispiranju glave i nekako ubijanju bilo kakvih snova i mogućnosti i talenata pojedinaca? Pa cijeli sustav je obrazovanja, kao i svi sustav je namijenjen tome da služi sam sebi, a ne ljudima. I on se pretvorio u jednu vrstu mentalne kontrole, takozvanog menticida, ovo što se danas inače događa, menticid je ubijanje uma, to je kovanica, menticid. Sustav služi tome da ljude nauči posluhu, da ih maksimalno indoktrinira, a mislim da je jedan od dobrih okidača za to da sustav ne funkcionira upravo ova korona kriza, gdje su najdublje priču o progutali visoko obrazovani ljudi. Vi dovedete tu jednog pastira sa Velebita, stavite ga u grad i on će kaže šta je ovo ljudi, vi niste normalni, ne. Ali dovedite nekog DRMR sa 100 titula, on će imati 75 maski, 4 puta će se cijepiti i ne znam što sve ne. Vjerovat će apsolutno svemu, zato što sustav uči ljude da vjeruju zapravo tijelima i javne vlasti, takozvanim znanostima, premjer su znanosti sve prepune rupa, zapravo ih jako, jako duboko uvlači
odmiče ih od prirode, odmiče ih od prirodnih zakona, odmiče ih u konačnici naravno i od samog Boga i od onog što je duboko u njima. Oni se zapravo jako dobro uzme kao plastelin, modelira, kad ih izmodelira, onda ih isporuče van kao gotov proizvod i jako teško se ljudima iz toga izvući. Ja gledam i svoje kolege koji su svi završili, ja jedini na vodi sa diplomirane. Ali oni su svi, ne znam, imaju 30-40 kila više od mene, ne razumiju uopće šta se u svijetu događa, ali imaju diplome, ne? Tako da je cijela ideja sustava je, obrazovnog sustava je ta da ljude što dublje učene. To je i ideja vrtića. Ideja vrtića nije da ljude, da djecu da uče, da se djeca budu sa drugom djecom. Djeca se mogu drugom djecom igrati na drugim igralištima, nego je uči u obitelj, uveć dijete od malih nogu u sustav i u malim nogama ga indoktrinirati. A to je za djecu jako opasno. I ova agenda je inače usmjerena jako prema djeci, jer djeca nemaju obrane. Djeca nemaju beta možda ne valove, dakle nemaju analitički um, nego imaju tu negdje do 8. godine kad se on tek počne razvijati, onda ćeš ga uvesti unutra i početi polako modelirati. A šta misliš, da li rješenje u ovom homeschoolingu i ovo odgajanju djece sam? Pa sigurno je bolje da, to smo nekad radili u Staroj Grčkoj, sigurno je bolje da roditelji odgajaju djecu dokle mogu, ne, barem ove osnovne nekakve stvari, ili osim toga mogu naučiti neke stvari koje se u školi nauče, u školi načine preživljavanja nećete naučiti nekakve besmislice, od kojih pola uopće nije točno, ne, škola ne služi razvoju ličnosti, ne, to sigurno ne. Pogotovo današnja škola, jer ovo što se događa su metode dresure, to nije školovanje, ne, to je metoda dresure, ne, gdje su djeca izolirana, gdje su maskirana, gdje se sad moraju testirati. Ja ne znam kako će se ta djeca zaljubljivati, kako će se zaljubiti u nekog ko nosi masku 8 školskih sati, to je nemoguće, ne, nema facijalne ekspresije, nema ničega. Gdje su se najverno sad robotizira, jer ova je borba za svijest. Mislim da je ključna u ovom svemu, duhovna borba i borba za svijest. I to borba za svijest se radi jako, jako duboko. Dakle, ona se radi, baš sam sad kad sam spomenuo te možda ne valove, ona se radi preko toga što ta agenda pozna kako funkcionira ljudsko biće i zna kako korespondiraju moždani valovi i sadržaj. Ne? A to je jako bitno, zato što ukratko, znači čovjek ima 5 moždanih valova. Delta stanje, alfa, beta, teta i gama. I svi oni nama trebaju u svakodnevnom životu, ali ne svi odjednom i ne svi u svakoj situaciji, nego svakim svojem okruženju, svaki prilagođen. Delta stanje vam je recimo stanje jako dubokog sna, ono je od 0 do 4 Hz, to je stanje u kojem jako duboko spavamo i to je stanje u kojem imamo automatsku orijentaciju u prostoru i vremenu. I to je recimo i stanje kome, kad su ljudi u kome. Ne. Onda nakon toga vam dolazi teta stanje, to je stanje u koje može biti iscijeljujuće. Ljudi se traume se mogu iscijeljivati u teta stanjima, ali to je jedno stanje najveće sugestije. Sugestivno hipnotičko stanje koje vam odlikuju jednolične, monotone, repetitivne i automatske radnje. Zato to je jako, jako važno. Jednolične, repetitivne, automatske radnje. Zato što se ova agenda upravo cilja baš u to teta stanje. Onda imamo alfa stanje, to vam je stanje recimo ulaska u san i izlaska iz stan ili recimo nekakve lagane relaksacije kroz šetnje prirodom i beta moždano stanje, a to je stanje gdje obavljamo svoje dnevne aktivnosti. Recimo nas dvojica sad dok razgovaramo smo koncentrirani, nastavimo biti nekoncentrirani, smo prikupljamo nekakve podatke, analiziramo informacije, sve ono što se oko nas događa tijekom dana, radimo zapravo u tom stanju svijesti, to je prvo svjesno stanje, alfa je premosmica, ova dva stanja su nesvjesno i podsvjesno, radimo u svjesnom stanju. I sad gledajte šta vam agenda radi. Kasnije ću reći nešto više o gamma stanju, ali ovo sad je bitno. Agenda ovak, tu se čini da su mjene nelogične, ali one su sve logične, jer iza svega to i iza svih tih nelogičnosti stoji fenomenalna logika, a to je da sve mjere imaju jednu zajedničku notu, a to je modeliranje ljudskog ponašanja. A to vam radi ovako, donese nekakvu besmislenu mjeru. I sad gledajte, recimo, za primjer ću uzeti, zato što su nam svima pred očima, to su saborski zastupnici. Pogledajte Hrvatski sabor i ugasite ton. I kad ugasite ton, onda vidite da taj saborski zastupnik sjedi u klupi i nosi masku. I onda se ustane i skine masku. Onda opet sjedne i stavi masku, onda se opet ustane i skine masku i govori. Dakle, to vam je ona dječja igra, dan, noć. Radi se automatika od ljudi. Dakle, ti saborski zastupnici nesvjesno rade radnju koja nema nikakvog smisla, jer to nije nikakva javnozdravstvena mjera.
ta radnja nema nikakvog smisla, dakle njih se zapravo iz beta stanja, a to se radi i sa svima nama, iz beta stanja, kada trebaju imati beta stanje svijesti, možda ni hvala jer im treba koncentracija, gura ih se u alfa stanja, kada repetitivno rade jednu te istu radnju bez ikakvog smisla i automatski. I kad zamislite to da se događa tijekom dana umjesto beta stanje, teta stanje, previše puta, vremenom će vas robotizirati, vremenom će vas pretvoriti u robote. Dakle, oni nas programirano pretvaraju u robote, poznavajući metode i načine na koji funkcionira ljudska psiha. Između ostalog i tu tehniku, možda ni hvalova. Jer nije saborski zastupnik se ne pita, kada je u svjesnom stanju, pita bi se, čekaj, zašto ja sad skidam masku kad govorim, ako je to javna zdravstvena mjera, zapravo bi trebao biti veći rizik, jer izlaze iz tebe više toga van, i sad je stavljam kad sjedim, ali to oni rade nesvjesno. Sve rade nesvjesno i automatski, zapravo se ljude pretvara u robote. Ista priča u kafiću, ideš na WC, moraš staviti masku, sjedneš, ne moraš. Ono, katastrofa, ne. A naročito je opasno to na djeci, jer zato idu jako prema djeci, zato što vam djeca sve do 8 godine nemaju analitički um, nego prve dve godine imaju samo delta valove, praktički cijelo vrijeme spajaju, onda od druge do pete novi teta valovi, ti sugestibilni, i od pete do osme alfa. To znači da vam je dijete od druge do osme godine bez obrane, jer je izloženo kompletno sugestiji, i sve sugestije koje dijete tada dobiva, a sad dobiva strašne sugestije, da se mora testirati, da mora nositi masku, da ne smije ići baki i djedi, to sve će dijete upit kasnije kao svoj podsvjesni um, između toga će stvoriti asocijativne veze. To će mu biti obrazac ponašanja i kasnije za 15-20 godine će vam se to dijete tako ponašati kako ste ga programirali u mladim danima. Zato roditelji stvarno moraju jako, jako paziti kad gledaju ove besmislene upute, jer te upute služe programiranju njihove djece, pretvaranju njihove djece u robota. I to je strašno, pretvara se naravno cijelo čovječanstvo, ali čovjek koji ima analitički um bi se trebao znati obraniti, a ne da ga se gurne u hipnozu. I još da spomenem i te gamma valove koji su isto važni. To su razine više svijesti. Prvi stupanj razine više svijesti je svijet imaginacije. Njega recimo imaju jako dobro razvijeni slikari koji mogu ući u stanje imaginacije namjernom razumnom odlukom. Ja recimo ne mogu to tako lako, ali slikari, arhitekti, konstruktori, to mi recimo Nikola Tesla mogu. Oni mogu kompletno vizualizirati cijeli motor u svojoj glavi, sve, cijelu imaginaciju, rješenje cijelog problema ima, ne. Viši stupanj od imaginacije je inspiracija. Recimo kad pišem neki novinski članak, onda mi mora pasti inspiracija iz nekog višeg stanja svijesti, ne mogu ga napisati ovako, nego mora doći iz tih viših stanja inspiracija. I završni stupanj je trenutak kad vam se sve informacije iz vašeg mozga skupe na jednom mjestu i onda dođe do onog bljeska. To je intuicija. To je taj božanski dodir u tom trenutku, intuicija koju svi mi imamo. Nemaju samo žene, što kažu ženska intuicija, imamo i mi muškarci isto. Ali ja, namjera je agente maknuti nas iz stanja svijesti beta stanja, a kad nas maknete iz beta stanja, onda nam je puno teže ući u gamma stanje, jer nas maknuti iz viših stanja svijesti i iz stanja budne koncentracije i gurnuti u ovo hipnotičko teta stanje. Dan, noć, dan, noć. I to je strašno što se radi. To je strašno što se zapravo znanost zloupotrebljava. Da li misliš možda da je u biti od uvijek bio cilj djeca, da su samo možda ovo sve bilo nekakve na neki način obmane na putu do toga? Kroz povijest je uvijek cilj ovladati svime, znači kompletnim čovječanstvom, a da bi vladali kompletnim čovječanstvom, onda morate naravno zatrati djecu, jer ako ne zaterate djecu, onda ćete za 15-20 godina imati problem, znači morate njih. To mi recimo u Bibliji jako dobro opisano, Mojsije, koji je zoveo Izrael iz Egipta, isto je trebao biti eliminiran kao dijete, pa ga je njegova čuvarica ga je stavila u Nil, u košaru od Trske, da bi ga spasila, jer je znala da je farao naredio da se potamane sva djeca. Dakle, djeca su jako važna, jer ih se, da sada ih se ne može fizički likvidirati, to bi bilo, makar kako smo mi vrijeme, ne bi se čudio da se svako jake zakoni donesu, nego ih se, ispire im se mozak ovako, ne, tada se to radilo fizički, imate i u Isusovo vrijeme, kad se Isus rodio kralj Herod, prva stvar koju je napravio je da je potamanio su djecu do 2 godine, ne, to je naravno da se sva djeca ubio, ne. Dakle, agenda prema djeci traje od pamtivijeka, od početka ljudske vrste, odnosno od početka uspostave kontrole zla nad ljudskom vrstom, od rajskog vrta na ovam. Da li misliš da je većina povijesti lažirana? Pa, gledaj, ako mi sad živimo u jednom vremenu kad možemo svjedočiti da je većina povijesti lažirana, recimo danas kad uzmeš nekakve novine, prije nego što budu provjerene, izađe van recimo 7 naslova koje podupiraju korona narativ i ovu priču. Ne. I od tih 7 naslova
će ostati u novinama. Ali izađu možda i dva naslova koja ne podupiru korona narativ. Ta dva naslova će ovi fact checkeri maknuti. I ostaće jednog dana nekom povjesničaru arhivska građa samo na temelju ovih 7 naslova koji su podupirali narativ. Dakle, mi smo danas svjedoci vremena da se lažira kompletna povijest. A kako, ne samo da se lažira kompletna povijest, nego se lažira kompletna znanost. A to se sada nama događa pred očima. Znači, moramo si postaviti pitanje. Ako vidimo da se sada lažira povijest, zašto se onda ne bi pitali da nije lažirana i priješnjih godina? Znamo da su spaljivali knjige u Trećem raju. I za koliko se dokumenata spalo, Aleksandrijska knjižnica kompletno zapaljena. Ne? Tako da smo svjedoci vremena gdje možemo spajati svoje iskustva. Moramo apsolutno sve preispitivati, prije svega tu znanost, neko ona stvara na očigled, baš kad na taj očigled vara nas recimo i na svijetu osjetila, to je doslovno nama na očigled gdje mi svijet oko sebe očigledno doživljavamo osjetilima. Ne? Gdje nam se govori da mi imamo eventualno 5 osjetila i to 6 čula eventualno ravnoteža. Ne? To su ono sluh, miris, okus, vidi, opet. Ali mi iz iskustva znamo da to nije tako. To jednostavno nije tako. Mi imamo osjet hladnoće, imamo osjet topline, to jesu receptori, ali to su i osjeti. Dakle, mi imamo osjetila, imamo osjet žeđi, imamo osjet gladi. To je puno, puno više osjetila. Imamo osjet opasnosti, o kojem se uopće ne govori, ali mi imamo osjet opasnosti. A mala djeca, jako mala, vam imaju genetski još uvijek sačuvan osjet opasnosti. Jer vam mala djeca, pogotovo djeca u zastarjelim obiteljima, malo dijete vam točno osjeća kada će roditelj biti gnjevan. Ono osjeti opasnost. Ili vam osjeti opasnost ako možda mama neće doći doma na vrijeme, a tata je doma jako nervozna. Dakle, mala djeca da imaju osjet opasnosti, a mi ne, oče, o tome ne govorimo, a znamo da nije svijet osjetila sveden na 5 osjeta, odnosno i samo to 6 čulo ravnoteže, jer iskustveno vidimo da to nije tako. Ali kad otvorite bilo koju knjigu, onda kaže čovjek 5-6 osjetila i gotovo. A nije tako, ali samo osjetila nisu takva. Dakle, sve oko nas mi moramo debelo preispitivati i postaviti se pitanje zašto nas drže u takvom uskom mentalnom boritu. A drže nas zato da bi s nama ovladali. I svijet osjetila zapravo uopće nije takav. Jer recimo oko. Funkcija oka nije da je to osjetilo vida. To je samo jedna od funkcija oka. Ali nije temeljna, nije jedina. Ne. Jer vam je oko, primarna zadaća oka je apsorpcija sunčeve energije. To je primarna zadaća oka. Jer vam cijeli imuno sustav funkcionira preko sunčeve energije. Imate te vitamin bez kojeg ne možemo funkcionirati. Imate hipofizu i epifizu koje se ne mogu regulirati bez dotoka sunčeve energije. Vi uopće ne možete kontrolirati, odnosno razvijati ne možete bez dotoka sunca. Imate okolo endokrini sustav, dakle apsorpcija sunčeve energije je također jedna funkcija oka. Zatim imate oko kao model razmjene informacija. Koliko je ljubavi počelo pogledom? Dakle, to je između vas i vaše partnerice, ako je ljubavna romansa počela pogledom, počela je okom kao modelom komunikacije. To je komunikacijski kanal kojim se razmjenjuju informacije. Dakle, nije, niti su ta osjetila samo ta koja nam kažu, a niti se osjetila služe samo za to za što nam kažu. Ne? Tako da je zapravo ja jako volim u svemu tom razmišljati i spajati svoje iskustva s onima što u knjigama stoji. Često puta vidim da su moje iskustva daleko šira od onoga što u knjigama stoji. I onda spojiš, nastaviš povezati koliko ide i ono što znaš podijeliš. Ne? Nekad košta, ali Bože moj, to je tako. Nekad smatra da si redikul i svašta, ali kad sam se na to navikao. Mislim da je danas jako teško imati nekako svoje mišljenje kad gledaš koliko ima tih utjecaja koje ljudi nisu svjesni da im modelira ovaj nekako i stavi i mišljenja i uvjerenja. Tako da zaista danas je teže nego ikad, ja mislim, stvoriti neko svoje kritičko mišljenje bez da si utjecan sa hrpom programiranja i informacija koje su uglavnom lažne. Je, slažem se, period masovne hipnoze je danas sigurno najveći zato što je tehnika došla do toga da je to omogućava. Ne, imamo danas televiziju koja je svuda prisutna, koja je strašno jaka. Medije manipulacije, imamo i taj internet koji isto manipulira informacije na internetu, su isto smjerno i ciljano programirane. Neke podatke više ne možete naći jer su se sakrili, to znači da se sakriva istina, a ako se sakriva istina, onda iza svega stoji laž, a iza svake laži stoji otac laži. Recimo, jedan model masovne hipnoze vam je priča, korona priča kada je krenula u Hrvatskoj. To je direktna masovna hipnoza, ali praktički za 2-3 dana nastupila i svi su, ne svi, ali gotovo cijelo naše kućanstvo je popilo. Jer vam je odluke o lockdownu. Onom prvom lockdownu sve te odluke vam je potpisao ministar unutarnjih poslova, Božinović. Ali njegov potpis ne vredi ništa. On nije u tom trenutku, on nije imao apsolutno nikakve ovlasti. Zbog toga što po zakonu zaštiti pučanstva,
takve stvari je mogao potpisati jedino ministar zdravstva. Znači, on, njegov potpis Božinovića koji je zatvorio apsolutno sve, vredi isto koji je potpis nas dvojice, apsolutno ništa. Ali vam je to masovna hipnoza, jer bilo je na televiziji, što je Božinović potpisao, bilo je na televiziji i to onda postaje stvarnost. Znači, nama iluzija postaje stvarnost, više nam nije stvarnost. I umjesto da ljudi odu malo pogledati nekakav zakon da vide da li to valjano ili ne, svi ljudi su poslušali ono što se dogodilo što je bilo na televiziji, sve škole su se zatvorili, promet se zatvorio, vi niste mogli iz općine u općinu otići. Svi dućani su se zatvorili, sve se zatvorilo na temelju iluzije. Zato što je taj masovna hipnoza je napravila svoje, masovna hipnoza radi se ovdje jako, jako duboko. I zapravo kažemo, oni jako dobro poznaju te tehnike kontrole uma, pripremali su se za ovo jako dugo vremena i ekonomski i gospodarstveno i psihosocijalno i napravili su, rade sjajan posao, rade sjajan posao. Ne. Ali s druge strane, koliko god rade sjajan posao, ja recimo gledam skalu ljudi koji su bili uvjetno, mislim, budni, teško je, znači što ja mislim da vam je budno samo onaj koji je tišao do, djelatno do kraja. I ovi ostali glume budnost. Ne možeš ti biti budan ako ovoga, ne može biti budan čovjek koji kaže ovako istovremeno jednog dana, kaže da virus nije pročišćen i izoliran, da PCR nije dijagnostički alat i da virus ne izazove bolest i onda isti taj dan kaže ja sam prebolio koronu. Pa ako si prebolio koronu, ako virus nije izoliran, to se sve ti isto napisao, znači to je raspad sistema u tvojoj glavi, to je kognitivna distanca. Kako će onda ti budan? Nisi ti ništa budan. Dakle, to broj budnih je bitno manji od onoga što se čini da su budni, ali ima ljudi koji stvarno odlaze sve više i više do stvarnih istina, ne? Što me ne veseli. Ne? Taj put neće biti lagan, jer svima nama su jako, jako teški izazovi i lovi. Ovo je tek početak. Ova kazališna predstava ima režiju od početka do kraja, ima svoje činove. I kad završi prvi čin, onda će možda ljudi misliti da je gotovo. Ne. To je samo pauza gdje publika ide. Može neko otići na šank, može neko ostati u rani, može neko otići na WC, a zvonit će za drugi čin i svi nazad. Tako da je ova kazališna predstava jako dobro izrežirana. Pa ja sam gledao i ovaj Davos, koji je sve to jasno potvrđuje. Priča tek počela. Da, mislim da je zanimljivo ovaj baš što mislim da čak nijedna zemlja nije u nijedan trenutak proglasila pandemiju. Jer kad proglasiš pandemiju, idu nekakve, uz to nekakve drugačiji se zakon interpretira i sve, mora biti nekako ljudima se mora nadomjestiti neke stvari. A oni su samo pričali pandemiju, ali niko nije proglasio da je pandemija, jer to bi zahtijevalo da se ljudima mora nadomjestiti sve što su izgubili. Inače, pandemiju proglašava Svjetska zdravstvena organizacija, to vam je isto trik. Ljudi misle da je Svjetska zdravstvena proglasila pandemiju. Neka pokažu dokument u kojem je to bilo. Mi na domaćoj razini proglašavamo epidemiju. Obe su stvari iluzije. Niti je Svjetska proglasila pandemiju, a niti mi epidemiju. To ću pojasniti. Jer vam je pandemija, kak je proglašena pandemija? Došao je ovaj Tedros, taj njihov generalni sekretar, na konferenciju za novinare i zapravo je napravio tweet. Na Twitteru je objavio jedan tweet gdje je rekao ovako, kaže, bolest COVID-19 bi mogli okarakterizirati kao pandemiju. Ali to nije proglašavanje pandemije. To je kod da ja kažem da bi, ili ti meni, da bi me mogao okarakterizirati kao ne znam šta, to nije nikakva službena proglašenja ničega. A u Hrvatskoj vam se dogodilo to da vam je Beroš donio odluku o proglašenju epidemije koja nije nigdje objavljena. Te odluke nema u narodnim novinama, ta odluka u sebi uopće ne sadrži gdje se ona objavlja. Znači, to je bilo na televiziji, ponovo masovna hipnoza. Te odluke nema, zanimljivo je to da vam se sve kasnije odluke naslanjuju na tu odluku. Nijedna odluka ne može bez te odluke o proglašenju epidemije egzistirati, jer je ona temeljni alat. Znači, opet imamo iluziju, masovna hipnoza radi svoje, a ne samo to. Nego, kako sam, ja sam recimo... koji ocjenio ustavnost, se proglasio nenadležnim za ocjenu ustavnosti. Divo, da operemo rukice. Mi nismo nadležni za ocjenu ustavnosti, a moja poznanica, kolegica, je na Visokom upravnom sudu podnijela, koja ocjenuje ocjenu zakonitosti, podnijela zahtjev za ocjenu zakonitosti te odluke i znate što napravio Visoki upravni sud, ista stvar kao i ovi. Mi nismo nadležni za ocjenu zakonitosti. Znači, svi naši sudovi su pobjegli od donošenja odluke u vezi toga, proglasili se nenadležnim zato što znaju da je mačak u vreći. Cijela priča je fake, ali zanimljivo u svemu tome ja volim doći do unutarnjih podataka. Tako sam došao do Capaka. Do Capaka, jer sam Capaka tražio da mi dostavi, jer po zakonu je Capak morao Berošu dostaviti prijedlog za donošenje odluke epidemije. Capaka sam tražio da mi dostavi parametre
za taj njegov prijedlog. Ne? Dakle, da mi dostavi da je virus pročišćen i izoliran, da je bolest nova i da virus izaziva bolest. Ne? Naravno, Capak to ne može dostaviti. Dostavljaju nekakve bezvezne studije koje uopće nemaju veze sa tim, ne dostavljaju mi upalu pluća kod rezus majbona. Mislim, o čem ti pričaš čoveče, kakve to veze ima. I je full datum, jer mi dostavlja studije sa datumom koje su poslije te odluke. Dostavlja mi studije iz nekako iz 7-8 mjeseca, a odluka je 11.3. Znači ne ide. A onda moj kolega isto posla zahtjev. Da mu dostavi sve to isto što je meni. I Capak mu kaže, mi takvih podataka nemamo, to smo ovoga, treba se obratiti Svjetskoj zdravstvenoj organizaciji. Znači sve je, nema ničega, nema baš ničega. Ne, prestrašno je. Ali bilo je na televiziji. Bilo na televiziji i ide. Ne možeš jednostavno vjerovati da je u 2020. To je ono, mislim, toliko informacija, toliko znanja, da smo toliko jednostavno ono, baš scary ono, biti kad gledaš koliko malo vremena je trebalo se da se cijelo čovječanstvo praktički hipnotizira. Onda možeš misliti koliko malo treba da se djeca hipnotiziraju ako su odrasli popuštili priču u par mjeseci. Ma je, da, ali gledaj, mentalni programi nisu počeli ovog trenutka, oni su počeli puno ranije uvođenjem svih tih kanala u nas, ali inače mislim moramo biti svjesni toga da je čovjek ranjiv. Čovjek je u načelu, svi smo mi ranjivi, svi se nekad znamo zavesti na bilo koji način. Da, nekad je to od strane sustava, a sustav inače što cijelo vrijeme radi je to da ljudi stalno zavodi i stalno ih indoktrinira i stalno im prodaje priče jer je ideja sustava da vlada nad ljudima. Ali svako od nas ima nekakvu svoju slabost i može vas se dogovoriti ista stvar, recimo u braku. Da ste u braku, ne znam, 20 godina, zavedeni sa pogrešnim partnerom. E, to se isto događa. Jako dugo vam treba da se izlijepite iz toga van. I čak i kad shvatite, ne idete iz toga ono van. Ne idete, imate mehanizme koje vas sprečavaju, imate negaciju, prvi mehanizam, ono, jer treba se s tim suočiti. Treba cijeli svoj ego slomiti da se pogrešio, da se bio u nekoj zabludi. To nije lako, tako da oni jako dobro znaju da to proces koji ide, ne mijenja se čovjek preko noći. Imate negaciju koja ovoga ne da čovjeku, ne, onda nakon toga imate ovoga najgori mehanizam, a to je nekakva, pogotovo u tim bračnim odnosima, to je nekakva lažna nada da će se nešto promijeniti, pa onda ostanete u braku, misli da će se nešto promijeniti. Dakle, dalje ostaneš zaveden, sam sebe varaš, zavaravaš, a biti se neće ništa promijeniti, stvar ide svojim tijekom. I tako kako agenda jako dobro poznaje modele funkcioniranja ljudske psihe, oni nažalost rade jednu vrstu crne psihologije cijelo vrijeme. Ide im dobro, baš onako. Ali vam je zanimljivo jedna stvar što vam oni kontroliraju obje strane. Oni kontroliraju i zapravo i nas, i aktiviste oni kontroliraju. Mentalnu mapu kontroliraju na obje strane. Recimo, najbolji način za to kako oni kontroliraju i ljude koji su popeli korona priču i kako kontroliraju aktiviste, meni najbolje objašnjava teorija konflikata. Jer ona je jako, jako važna. O njoj se uopće ne govori. Meni će kad ovak, ovo je moj prvi razgovor živo, pa kako ću se snaći, odnosno preko Zooma. Jer svi moji razgovori idu u živo, sad kako ću se sad snaći, nadam se da će smrti biti zadovoljan, ako niko drugi. A ta teorija konflikata je važna, to spominjem zato što inače u tim svim razgovorima nastavim dotaknuti nekakve teme o kojima se malo pričam, vam je važna jer vam ona objašnjava totalnu psihologiju stvarnosti danas između tih dviju tabora, ovi koji su pobili korona priču i ovih ne, odnosno njihovih međuljudskih odnosa. Ono vam ide ovako. Između tih dviju grupa u početku imate samo dva različite stava. I onda vam jedna grupa nastoji uvjeriti drugu grupu u svoj stav. I tu vam dolazi do toga da kad nekog želite uvjeriti ono što vi mislite, da se drugi još dublje ukopa u taj stav, još više taj stav okruti, na što ti znaš kad ja znam. I tu dolazi na međuljudskim odnosima jedna grča u komunikaciji. To može biti čak i unutar obitelji i među najbližih ljudi. To je prva faza. Ta faza tih faza ima 9 i sve se one već u velike događaju. Jako, jako daleko je ta stvar otišla. Onda nakon te faze imate drugu fazu, a to vam je manipulativno verbalno nasilje uz jednu mehaničku i beživotnu komunikaciju. Najbolji primjer toga vam je kad nekom želite nešto reći, gledaj, možda nije to baš tako, ne, onda ovaj samo automatski kaže jednu mehaničku rečenicu, ja vjerujem u znanost. To je mehanički izlazi iz njega. Tim te zapravo i manipulativno, verbalno vrijeđa, jer on vjeruje u znanost, on je zapravo više bit će od tebe, a ti si imam teoretiču zavere, lupane. To je druga faza. Onda nakon toga vam ide treća faza, gdje on dolazi do gubitka empatije za drugu stranu, gdje dolazi do drastičnog smanjenja osjećaja. To sad vidite, recimo, ljudi koji su izgubili posao,
imali su dojučerašnji kolegu. To dojučerašnji kolega zapravo više uopće ne osjeća ništa prema tom čovjeku koji izgubio posao, koji izgubio svoju egzistenciju ili prema ljudima koji ne mogu ostvariti zdravstvenu zaštitu. Znači, ta grupa koja je popila korona priču praktički postala bezosjećajna prema ovoj grupi koja nije. Ali ima i obrnutih primjera isto u drugom smjeru. Ne. I tu vam već počinju i uvrede, dosta teške uvrede. Onda imate nakon toga, to su, dakle, vidimo sve već faze koje se u hrvatskom društvu događaju. Onda nakon toga imate četvrtu fazu koja služi kao most prema petoj, a to je faza psihološke projekcije, gdje od drugih ljudi iz neprijateljske skupine njihove vrline počnete pripisivati sebi, a svoje mane njih pripisujete njima. To je mehanizam psihološke projekcije koji je jako važan da bi se došlo do te pete faze. A ta faza vam je već faza teške iluzije. Kad imate iluzornu sliku o sebi kao jako dobrom, a u neprijatelju kao jako lošim, što god radili. E, tu fazu iluzije vam prate licemjerje uvijek. Recimo, imate jedan primjer, sad dosta svjež, gdje vam je jedan ministar, doslovno on je u toj fazi, gdje mrzi neprijatelja, zato što neprijatelj ne misli kao, on doslovno je nabujala mržnja, to se vidjeli u njegovim govorima, i kaže ovako: prosvjednici su na nekakvom skupu, nisu nosili maske, nisu se držali ni distancije, bili su jako neodgovorni i sad će zbog njih biti hrpa zaraženih. I par dana nakon toga vam taj isti ministar ode kod urara bez distance i bez maske. Dakle, napravi istu onu stvar za koju je otužio prosvjednika, ali ima iluziju o sebi kao dobrom, a o tim prosvjednicima kao neprijateljima kao lošim. Dakle, to je već ovaj, već je jedan oblik odlaska u ozbiljniju patologiju. Onda nakon toga imate tu šestu fazu gdje vam dolazi, tu vam već je na djelu jedan duhovni entitet zla, zapravo jedna dijabolička inteligencija, ne, koja dolazi, odlazi prema opsjednutosti prema drugoj strani i koja izaziva kaos u međuljudskim odnosima. Meni je najbolji primjer na svjetskoj razini ovaj kanadski premijer Trudeau za to. Meni on izgleda kao dijaboličko utjelovljenje. To možda zvuči teško, ali meni on fizički tako izgleda. Kad bi razmišljao kako izgleda dijabolik, onda bi uzeo njegovu sliku. Ono što vam on radi je izazivanje tog kaosa u najbližim međuljudskim odnosima na način da, recimo, to su njegove rečenice. Kaže on ovako, sad za Božić. Kaže: nemojte članove necijepljene, nemojte necijepljene članove svoje obitelji zvati na obiteljski ručak. Nemojte ih zvati niti na telefon. Nemojte im uopće odgovarati na poruke i nemojte im se uopće javljati, nego im učinite život što teže. Dakle, to je direktno izazivanje kaosa u najbližoj mogućoj obitelji. To je što radi Macron. On doslovno kaže: učinite život necijepljenima što teže. Što je strašno. Strašno. Tu dolazi do raspada obitelji, do raspada ličnosti kompletnih. Ne. Onda nakon toga imate tu sedmu fazu gdje vam tu već dolazi do zamjene identiteta, kada zlo postaje dobro. Jedan slučaj se nažalost dogodio u Hrvatskoj, gdje vam čovjek koji treba dobiti lijek dolazi kod svog liječnika i ovaj mu ne da lijek zato što nije cijepljen. I sad se to što mu nije dao lijek zato što nije cijepljen prikazuje kao dobro, jer ovaj nije cijepljen. Što je strašno, ne? Strašno, ma moraš dati čovjeku lijek, čovjek će bez tog lijeka čovjeku. To je inače imunoterapija i bez tog lijeka čovjek umire. I sad pazite, doktor mu ne da lijek, a zna da ovaj bez tog lijeka umire i to se u društvu sad čak počinje prikazivati kao dobro, jer ovaj nije bio cijepljen. Prema tome, to je zlo, je zamijenilo dobro. Kompletna transformacija. Ne? U toj fazi vam se događa još nešto što, nažalost, ja vidim da je sve češće prisutno, pogotovo po društvenim mrežama i u novinama i u komentarima ispod novinskih članaka, a to je da vam se slavi gubitak žrtve, gubitak protivnika. Događa vam se to da, recimo, imate novinske vijesti koje kažu ovako: necijepljena trudnica je preminula od COVID-a. I onda vam ovi koji su popili korona priču do grla, onda vam slave to. Slave to što je žena preminula. Tako joj i treba. Nije se cijepila, bila je pametna. I vrlo ružni komentari. Dakle, gubitak, smrtni gubitak protivnika se počinje slaviti. Zato kažem da ova agenda kontrolira i jednu stranu i ovu koja je popila korona narativ i aktiviste koji nisu popili korona narativ, zato što vam aktivisti rade istu stvar. Jer vam aktivisti slave kad neko cijepljeni premine od posljedica cijepiva. Vrlo često vam to slave. Vi vidite ljudima koji kaže ovako: se sretan jer se cijepio nekakvom trećem dozom Pfizera, mjesec dana nakon toga je osmrtica, iznenada, umro je iznenada, jer sad jako puno ljudi umire iznenada, a to je iznenada sve srčani ili moždani udar, i to kod jako mladih ljudi, to je naglo, pogotovo u svijetu sporta, gdje imate, recimo, podatak, baš sam ga danas pročitao, u zadnjih 6 mjeseci, na stadionima u nogometu se srušila 104 nogometaša. 104 nogometaša se srušila i umrlo. To je strašno. Inače, umre jedan, dva godišnje.
ali nam samo događamo žalost to da ovi slave smrt nekoga koja je preminuo od cijepljiva, jer on je u suprotnom taboru. I to je lom, kompletan lom društva. Pazite, mi smo samo na početku, vratimo se prije početka prve faze, mi smo samo bili ljudi koji imaju drugačije stavove. Dakle, uopće nema razloga za takvim sukobima. I dok je to eskaliralo. Mi sad imamo osmu fazu koju smo čak vidjeli u hrvatskoj politici. A to vam je lom svih ljudskih vrlina, gdje vam jedna strana traži da se druga strana kompletno uništi. Materijalno, socijalno, ekonomski, mentalno, psihološki, kompletno. I to sam se događalo u Hrvatskom saboru, gdje vam nekoliko saborskih zastupnica vam je doslovno govorilo ovako. Kaže, necijepljenima treba oduzeti sva prava, necijepljenima treba oduzeti svu imovinu i necijepljenima treba zabraniti da izlaze iz stana. Dakle, necijepljene treba kompletno uništiti, materijalno, ljudski, ekonomski. Strašno. Dakle, mi smo došli do toga da je postalo najnormalnije u Hrvatskom saboru, mislim da se takve ljude kažnjavaju, to je teški govor mržnje, najnormalnije govori da necijepljene treba kompletno uništiti. To je strašno, strašno daleki konflikt. I svih tih osam faza je prisutno u našem društvu, ali svih tih osam faza ima nešto što je dobro. A to je da čovjek iz njih može izaći. Dakle, u svakom trenutku čovjek može reći, čekaj čovječe, evo ovo neću raditi, ja neću čovjeka tako mrziti, ja neću slaviti tako neko umro, ja neću slaviti tako neko ostati bez posla. Dakle, čovjek svjesno iz svih tih osam faza može izaći, može se vratiti na početak, ok, imamo različite stavove, svi mi ulazimo u konflikte, ali Bože moj, nećemo se svariti, emocionalno izađete iz svega toga vani, ok, ono široko ti polje. Nekad odiš u ignor mod, nekad kratiš malo drugačiji odnos, ali čovjek je tu, misliš ga zbog toga isključiti do ovih razina o kojima smo govorili. I sad je ta zadnja faza koju srećem još uvijek nema, ne znam kako bi se ovaj korona priča zapravo mogla i odigrati, a to je kad žrtvujete sebe, ali ne zato da bi druge spašavali, da bi im činili dobro, nego žrtvujete sebe zato da bi druge još više uništili. To mi recimo smo radili japanski kamikaze. On sebe ubije, ali cilj mu je da ubije još tovi drugi. Ne zalete se tamo u nekakav brod, pobije sve oko sebe, ubije sebe, toga ne zanima, ali je uništio sto drugi. Tu dolazi do kompletne zamjene identiteta, jer ako se žrtvuješ, onda je cilj da je valjda spašavaš nekoga, ne da pobiješ još više. Tako da date ovaj konflikt, zapravo jako dobro pokazuje da su svi pobili priču. Samo na drugačiji način. Ne? Dečki rade dobro. Jako dobro. Da li smatraš da je u biti ova priča s COVID-om u biti samo na neki način distrakcija za neke druge stvari? Apsolutno. To je takav veliki cover-up gdje su svi fokusi usmjereni na priču o COVID-u, a ispod žita je teški show. U veljači 2020. Tad još priča još nije ni počela, kod nas je počela tek u trećem mjesecu. U veljači 2020. vam je Svjetski ekonomski forum izašao sa jednom ogromnom platformom, jednim algoritmom neviđenom. Algoritam se zove platforma COVID-19 i ispod toga algoritma imate krakove, gdje se sve, što se sve događa i što se sve ispod COVID-a krije. Gdje imate i 5G mrežu, i taj zeleni održivi razvoj, i digitalnu valutu, i biometriju, i karbonski otisak, i kompletno mijenjanje ljudskih prava. Dakle, to je takva distrakcija da ljudi ne vide ništa, a najbolje je model svega toga vam je ovaj Davos koji se dogodio, koji se traje od 17. do 21. gdje je samo prvi dan donekle bio samo posvećen COVID-u, ovi ostali dane imaju puno drugačije teme, gdje vidite da je COVID plašt koji pokriva sve ove druge teme. A te druge teme su stvarno grozne, ne? Jedna od ovih tih tema koje, nažalost, mislim da je Hrvatska imala priliku da izbjegne, ali ju je propustila, je uvođenje digitalne valute i digitalnog novčanika. Mi smo tu priliku propustili da mi je propao referendum o kuni. A kad uđemo u eurozonu, pitanje dana je kada će euro postati digitalna valuta. Onog trenutka kad euro postane digitalna valuta i kad se uvede biometrija kao jedini pristup tom digitalnom novčaniku, mi smo tada kompletno probljeni, digitalno kompletno probljeni. Jer će nam, ne možete, imate samo digitalni novčanik i nećete mu moći pristupiti bez biometrijskih podataka, to znači zjenica ili otisak prsta. To vam se već i sad reklamira po bankama, masovno biometrijski pristupite, to je jedino sigurno. Pa nećete mu moći pristupiti ako nemate nekakav glupi dokument, nekakvu COVID potvrdu. Ili danas sutra digitalni identitet, koji je bio tema četvrtog dana, četvrti dan Davosa je bio posvećen digitalnom identitetu, odnosno čipovima i ionskoj bateriji litija. A digitalni identitet čip, ionska baterija litija, to vam je sad mobitel, a danas sutra čovjek. I kad je završio taj četvrti dan, onda vam je recimo bio highlight razgovor Ursule von der Leyen iz Europske komisije, i ovoga Švaba iz foruma gdje vam on kaže, Ursula von der Leyen direktno je kaže da ga veseli trenutak koji je sve bliži i gdje će se doći do digitalizacije ljudskog mozga.
Dakle, ljudi vam sve kažu, ne, planovi se vide. Tako da si upravo, ova korona je kao rap za plašt ispod kojeg je totalni cirkus, totalni cirkus. I to je samo tek uvjetira. Šta misliš da je sad sljedeće prvo na redu, prvo ova poskupljenja, pa onda klimatske promjene ili? Sad ide zakon spojiti posuda. Dakle, gurnuli su zdravlje prvo i da dignu sve i sad će polako početi spojene posude strane povećavati dizatne. Ide se i prema jednoj svjetskoj vladi i tim klimatskim promjenama i tim zelenom otisku. Ovo se dobro primijeti, ova poskupljenja. To je isto ovoga, mislim, kako je došlo do poskupljenja. Kako nastaje, recimo, namjerno izazvana inflacija. To je jednostavno objasnjeno. Zamislimo jedan bazen. Bilo kakav. U taj bazen natočimo vodu. Ta voda je novac. I sad u tu vodu stavimo spužvu. Ta spužva je roba. Dakle, ili usluge. Roba i usluge pokrivaju količinu novca. I ta spužva apsorbira u sebi tu vodu i imamo status quo. I sad šta je ekipa napravila? U taj bazen je ulupala gomile novih galona vode. Gomile galona vode. I šta se mora dogoditi? Nužno se mora dogoditi to da se ta spužva maksimalno mora raširiti. Dakle, kad ulupaš milijone, ne milijone, nego bilijune su ulupali novca u sustav, jednostavno sve robe i usluge moraju poskupiti. Dakle, inflacija naravno da je namjerno izazvana, a cilj svega toga je dodatno još ljude osiromašiti i ljude obespraviti. I onda će se pojaviti jedno od rješenja, prvo će ljudi naravno potremati kroz to siromašenje, a pojavit će se rješenje univerzalnog osobnog dohotka. Jer bit će ono, joj Bože, kriza je kriza, jer uvijek onaj koji izaziva problem ti ponudi rješenja. Ako se na kraju pojavi kao spasitelj, ali ti je uvalio prije toga. Ne? I onda će ti reći, evo sad univerzalni osobni dohodak, svi imaju pravo na univerzalni dohodak, ali ima keč. Ne možeš ga dobiti ako se nisi cijepio. Ili ako se nisi danas sutra digitalno identitalizirao. Ne? Dakle, nema toga. Ne? Isto vam je ova priča sa plinom. Ovim, to je priča vezana inače za te klimatske promjene, za zeleni održivi razvoj. Ona je počela smišljeno, prije nekakvih 35 godina skoro, 90. Ja mislim da je to bilo. Da, 90. vam je Rockefeller, mislim, sve te velike fondacije stoje iza toga i kad čitate njihove dokumente, onda vidite planove kako će čovječanstvo izgledati u budućnosti. Ja čitam često te onako volim znaš šta se događa i da znam kako će se pripremiti na sve to skupo, a tamo ima svega. 90. vam je Rockefellerova fondacija već izašla sa tom pričom da treba u budućnosti promijeniti energente. I da treba preći na zeleni vodik. Ne? Dakle, to je 90. krenula priča. Ali istovremeno, što vam se događa u javnosti, u društvu, vam cijelo vrijeme ide priča da je plin najjeftiniji energent i najjeftinije gorivo. I ljudi masovno ugrađuju plin, ugrađuju centralna grijanja, ugrađuju etažna grijanja, malo plin je najjeftiniji energent. Sad gledajte kako ljudima uvale kažu. A znaju šta će biti za 30-50 godina, da će ići prema zelenom vodiku. Ne? Sad ljudi navuku se na plin, masovno imaju plin i sad ide prva kajla. A to je da im maknu servise. Da boiler više ne možete servisirati jer za njega više nema dijelova. Jer taj vaš boiler više nije ispravan po najnovijim normama koje vam uvede Europski parlament, odnosno uvede vam nekakve smjernice. Ne možete više servisirati taj boiler, nego morate kupiti kondenzacijski boiler. I morate uz kondenzacijski boiler kupiti kondenzacijski dimnjak. Znači ovdje 5-6 tisuća eura jednostavno su vam igram uzeli. Znači prvo su ljudi navukli na plin. Onda su im maknuli boiler koji su imali, uvalili im kondenzacijski boiler jer oni kao to, ok što se tiče emisije CO2, uvalim ovoga kondenzacijski dimnjak, pa su im sad nabili ogromne cijene plina, što isto naravno sve igra, nabili zazvane poskupljenja, da bi im u budućnosti ukinuli plin. Dakle, kompletno su ih osiromašili samo preko energenata. Ne? Strašno. Ne? Koji je to dijabolični mozak iz svega toga stoji? Da ljude zapravo samo recimo kroz energente napraviš transformaciju energenata, da ih osiromašiš, a inače taj veliki reset je promjena svega, ne samo energenata, nego promjena i komunikacije, promjena ljudskog ponašanja, čak i promjena religije. To je isto jako važno jer i religiju treba promijeniti. Neće više biti ovih ekipa da imate kršćanstvo, da imate islam, da imate židovsku vjeru, hinduizam, ne, to sve treba spojiti u jedno. I sad se već gradi crkva svih religija. Jako je važno to napraviti, zato što je jako važno za roli ljudski duh. Mislim da je to baš i papa nedavno rekao da će biti jedna univerzalna religija. Ma da, mislim, baš kad spomenjamo papu, mislim, ja stvarno više ne znam šta bi rekao. Ja se ne sjećam kad nam spomenuo evanđelje, te mora biti dobro prekopat po memoriji, ali kad spomenje novi svjetski poredak, on stvarno to govori, on je postao doslovno propagator novog svjetskog poredka. Ja srcem ga neke dan, ono, kako pogledam, ono šta, i nema tu više ni navještene kraljestva nebeskog, nema više ni spasenja, nema ničega, ali imate
navještanje jedne svjetske vlade non stop. Sad je ova najnovija izjava njegova, baš prije par dana, je došlo na Davos, to je bilo na Davosu drugi dan, znači 18.1. Par dana nakon toga Papa zapravo radi točno ono što je govore. Jer vam je drugi dan Davos bio vam je na temu kako izgraditi poljuljeno povjerenje, odnosno vratiti ga natrag i krenuti prema svijetu tehnologije. I sad kaže ovako, šta treba napraviti da bi izgradili poljuljeno, da bi vratili poljuljeno povjerenje? A povjerenje treba vratiti prema državnim vlastima, prema nevladinim organizacijama, prema medijima i prema svijetu biznisa. E to su karike koje zapravo drže cijeli svijet. Ove ostale znanosti i ovo sve se na to negdje naslanja. I kako ćete izgraditi povjerenje, vam angažiraju jednu agenciju. To je najveća agencija za PR na svijetu. Eldermanova agencija, to je frajer koji je osnovao tu agenciju za tada istraživanje javnog mišljenja, ali ne postoji istraživanje javnog mišljenja, postoji samo kreiranje javnog mišljenja, nema istraživanja, to su metodološka analiza, možete izmanipulirati sve, a na kraju kraja možete sve to izložirati. Ne? I sad vam je Elderman barometar za ovu godinu, kaže ovako, da bi se to vratilo nazad, jedna od najvažnijih stvari je to da se u javnom prostoru zaustavi širenje lažnih vijesti i plasiranje neznanstvenih informacija. Prestrašno, znači checking ide dalje i onda gledam kad se spomenuo baš tog papu, tri dana nakon toga papa ima konferenciju u Vatikanu u kojoj kaže da je ove godine jedna od najvažnijih stvari zaustavljanje lažnih vijesti, pod navodicima lažnih vijesti, i netočnih znanstvenih informacija. Ne, dakle, je papa točno ko megafon tamo dođe ovog novostinskog poredka i ovih Švaba i te ekipa. Ma strašno, strašno ne. Da, ma mislim ono, ne znam da si gledao onaj dokumentarac proročanstvom pape, oni baš kažu da je ovo zadnji papa praktički, sad ne znam šta to znači. Nisam gledao dokumentarac, mislim sad je ovo činjenica da mi imamo jednu poziciju gdje imamo dva pape, što je, imamo papu Ratzingera koji je još uvijek živ. I cijela ova agenda, ja mislim da je napravljena zato da se Ratzingera makne, a ovog instalira jer je ovaj globalist. Njihov igrač kompletno ne. Inače, nije on prvi takve naravi. Crkva je već jako duboko u novom svjetskom poretku. Toliko da čitate neke bule, već kažem, jednu jako važnu stvar. Crkva je možda i jedan od začetnika novog svjetskog poretka. I ako vratimo film malo nazad u prošlost, hrvatske kraljeve je imenovao papa. Franjske kraljeve je imenovao papa. Znači, papa je morao lupati pečate u svjetovnu vlast, što nije papina dužnost. Krist je rekao da ga ne zanima svjetovna vlast, nego da njegovo kraljevstvo nije od ovoga svijeta, a ne da lupa pečate na svjetovne poglavare. Dakle, a crkva je to radila još tamo, imate čak i neke bule gdje tamo iz 13. stoljeća gdje vam neki papa polaže pravo crkve na sva materijalna dobra na cijelom svijetu i tako. Tako da taj proces guranja crkve u jednu svjetsku vladu trajao, ne samo kršćanske, nego i svih. Ali mislim da su onda oni procijenili da je Benedikt Lila dosta i star, pa ajmo mi, da ne bi slučajno ovaj umro, ajmo mi ovoga instalirati. Prije vremena, ne? Prije vremena, pa ćemo Benedikta umiroviti, a ovaj će gurati ovo što mi hoćemo. Jer ovaj to radi cijelo vrijeme. Ne samo na tom papagajskom ponavljanju ovih svega, nego cijela njegova agenda ide tako. Ne sad veliča, kažem, ja sam ga snimio vrlo brzo da je faker. Kako sam ja ranije bio stvarno jako aktivan u crkvi, bio sam i Franjec, ima drugo. Sad imate jednu skodnu priču o Svetom Franji, neko je stvarno bio presveti lik, krasa čovjek divota, ne baš onako drugi Krist, tamo je bio i nadimak drugi Krist. Inače ne znam da li Rijeka spada pod krčku biskupu, jer krčki biskup Petanjak je Franjevac. On inače, ja mislim, najkvalitetniji biskup u Hrvatskoj, ne? Franjevac je kapucin. I Sveti Franje vam je, to je jako važno inače za čovjekov razvoj, je napravio, kada je krenuo na put Kristu, napravio je za sebe u životu tada najtežu moguću stvar. A to je da vam je zagrlio i poljubio gubavca. On gubavci nije mogao podnositi, to je za njega bilo nešto s čim se nije mogao suočiti. Ta guba je tada bila smrtonosna bolest. Dakle, nije to bilo baš tako lako. I oni svoj put prema Kristu napravio tako da je napravio za sebe najtežu moguću stvar u životu, a to je da zagrlio i poljubio gubavca i tako tada su mu svi ljudi postali bliski. Jer Franjo je brat svima, to mu je odlika, brat svih stvorenja. I onda vam dođe audijencija ovoga pape Franje koji je uzeo njegovo ime, dođe vam audijencija u crkvi Svetog Petra u Vatikanu, kompletno na mjestu kad sve, gdje vam on vidi čovjeka koji ima prištave na licu. I dođe kod njega i poljubi ga. Poljubi čovjeka koji ima, dakle, čovjek nema gubu, nema smrtonosnu bolest, nema zaraznu bolest, nego ima prištave na licu, pa tebi je prištave na licu, neće ništa biti ako ga poljubiš. Dakle, vidite, Franjo je stvarnost, a ova je imitacija, ova je iluzija.
A to vam je točno ono što đavo radi. Đavo imitira, đavo ne stvara, ne kreira, on imitira, on rekreira. I ovo je zapravo ovaj, pred očima vidiš što se događa. Ako malo poznaješ recimo tu franjevačku povijest. To ja sam se šokirao, ono kasnije kad sam vidio njegove izjave gdje je rekao, eto, tu smo gdje smo. To je to. Da li onda smatraš da je, da je praktički odavno već vrag na čelu crkve? Vrag je na čelu cijelog zemaljskog svijeta. Nakon našeg sagrešenja, nakon te jabuke koje smo zagrizli, jer pazite, Bog je sve stvorio idealno za čovjeka, idealno, ali čovjeku je dao jedan dar koji mu nikad neće ukinuti, a to je slobodna volja. Jer mi da nemamo slobodnu volju, mi se zapravo pretvaramo u robote. A Bog ne želi robote, Bog želi ljude koji će biti slobodni, koji mogu njega svojom slobodnom odlukom izabrati. On ne želi, to bi bio jedan oblik nasilja, Bog nije nasilja. Ako me izabereš, dobro, gledaj, ja ti kažem što je za tebe dobro, ja sam te stvorio, ovo je za tebe dobro, a Bože moj, imaš slobodnu volju da me odbaciš, ne. I sada se događa u tom rajskom vrtu, ne, ta priča da se duhom entitet zla spušta, zavede Adama i Evu. I to je sad isto jedna priča kako možemo prepoznati da je ova cijela priča đavolska. Dakle, duhom entitet zla zavede Adama i Evu da pojedu sa drveta spoznaje, to je jedino drvo se kojeg ne smiju jesti, da pojedu jer ovoga ovlada njihovim mišljenjem. Agenda ide to da ovlada mišljenjem, osjećajima i htjenjem, voljom, ovlada njihovim mišljenjem, možeš, neće ti ništa biti, ovlada osjećajima, jave se, znate, žilja, jave se, ono, žudnja, i ovlada voljom, slobodnu volju preusmjeri na krivi način, i evo, zagrabi, pojede, ne, i da, Adam, on je onda, pojede, Adam pojede, ne. I sad se dogodi to da, ovoga, dolazi Bog, i pita, ono, šeći Bog rajskim vrtom, i pita, dobro, Adam, je, pa ti si? A kaže Adam, pa ja sam se, kaže, sakrio jer sam gol. Se ga pita Bog, pa dobro, kako ti znaš da si gol? Sad nisi znao da si gol, nisi imao spoznaju, nisi mogao znao da si gol. I kaže, pa da nisi ti jeo sa ovog drveta, ne? I kaže sad, pa kako je ovo važno, kako se spaja za današnjim vremenom. Kaže Adam ovako, kaže, nisam ja, nego žena koju si mi ti stvorio. Onda dolazi do Bogu, do Eve i pita Evu, pa dobro, jesi jela, ti sa drveta spoznaje. I kaže onda Eva, kaže, nisam ja, nego zmija koja me nagovorila. I sad pazite što su vam napravili Adam i Eva. To je jedna od prvih posljedica grijeha. Vam je prebacivanje odgovornosti. Adam je prebacio odgovornost na Evu i na Boga koji je Evu stvorio, a Eva je prebacila odgovornost na zmiju. Dakle, oni su prebacili odgovornost. Koja je krilatica cijele ove agende? Ostanimo odgovorni. Dakle, svoju odgovornost prebacite na nekog drugog. Dakle, direktno đavolski plan, ono copy-paste. Jer se od nas traži da više ne budemo odgovorna bića, da nemamo više svoju savjest, nego da odgovornost prebacimo na nekog, u ovom slučaju na nekakve stožere, štabove ili nekakve smiješne odluke. Tako da je sve jako, jako dobro, jako, jako dobro smišljeno. Tako da, kažem, taj entitet vlada od samog početka zemljom, ne, a mi često mislimo da su to šuplje priče, da nema duhovnih entiteta, niti dobrih, niti loših, ali zapravo vrlo postoji model kako ćemo ih prepoznati. Jako jednostavno, bez obzira da bili vjernici. Ne vjernici ga zapravo mogu kroz ovaj mehanizam početi prepoznavati odmah, ali mislim da ga može prepoznati zaista svaki čovjek, čak i ako nije vjernik. Kad napravim, evo recimo, ja napravim nešto loše, a svi napravimo nekad nešto loše. Onda se trebam pitati, pa čovječe, zašto sam ja to napravio? Mislim, zašto sam ja napravio nešto loše? Onda se trebam pitati, jesam li ja stvarno takav? Jesam je ili ja u suštini takav da bi ja napravio nešto loše? Tako nešto loše. I onda dolazim, kad samog sebe dobro izanaliziram, onda dolazim do odgovora da ja u suštini nisam takav, ali ja sam napravio nešto loše. To znači da sam ja bilo svjesno, bilo nesvjesno, dopustio da sa mnom ovlada nešto što je izvan mene. A to nešto što je izvan mene je zapravo taj duhovni entitet. Dakle, mi iz vlastitih iskustava, iz vlastite prakse, možemo spoznati duhovni svijet. Bez obzira bili vjernici ili ne. Ne moramo slijepo vjerovati nekakvoj knjizi ili nečemu, ali iz vlastitih iskustava možemo to proći. A svi imamo taj put. Samo što trebamo zastati i pitati se, jesam li ja zaista takav? I zapravo u osnovi kad čovjek uđe u sebe, u taj dijamant koji u sebi nosi, onda vide da nije tako da bih htio napraviti nešto loše. Ja se ne bih htio veseliti, ko što se nažalost ljudi vesele, neću i smrti. Ja zapravo nisam takav. To znači da je sa mnom ovladalo nešto što je iza mene. To nisam ja. Ne, tako da je to... Da li misliš da to nekako dolazi automatski skoro sa velikom količinom moći i novaca? Ta cepenje.
tad se razina ovladavanja zla nad čovjekom znatno penje, zato što, gledajte, rastu i ti mehanizmi pohlepe, raste moć, raste taština. Postoji još nešto, a to je da će vam đavo uvijek napast prvo ljude koji su na poziciji moći, jer će onda preko njih kanalizirati prema dole. To je uvijek tako. Dakle, čovjek, recimo, na nekakvoj toj takozvanoj društvenoj ljestvici ili više, onda je više podložan i napadima zla, jer je na poziciji moći, pa može puno manje će napast nekog, ne znam, portira, nego nekog premijera. Jer preko premijera, ako uspije njega napast i kanalizirati svoje želje i htjenja kroz njega prema dole, onda će preko njega zapravo početi vladati cijelom nacijom. A ako napadne nekog, što naravno isto radi, žele vladati svima, onda će koristiti puno manje vremena na njega i puno manje alata. Dakle, što je čovjek izloženiji, zato recimo đavo vrlo često napada svećenike. Eto, jer su to duhovno jaka bića, a treba duhom ovladati, koji su u komunikaciji sa jako puno ljudi, kojima jako puno ljudi vjeruje. I onda ako uspije ovladati svećenikom, onda će vrlo lako vladati njegovim vjernicima, ne? Odnosno ljudima koji dolaze na sakramente i da su sa njim u kontaktu. Šta misliš, šta nas čekuje ove godine, još do kraja godine? Pa kažem, kako će režiser vući cijelu predstavu, ne znam, ali mislim da će se pojavljivati spojene posude. Dakle, ići će se i prema biometriji i prema digitalnoj valuti, to će biti naznaka, pomalo ići će se i prema tom karbonskom otisku. Inače, to je jedna priča o tom karbonskom otisku. Strašno, gdje sad već imate aplikacije kako ćete izmjeriti svoj karbonski otisak, gdje će vam, danas se čovjek predstavlja kao vreća virusa, čovjek je virus, kroz ovu agendu svi smo svima virusi, vrlo skoro ćemo svi svima biti zagađivači, morat ćemo si mjeriti karbonske otiske svi skupa i bit ćemo zagađivači. Ako mi je preveliki karbonski otisak, ja sam zagađivač cijele planete i cijela čovječanstvo traja zbog mene, zbog mog karbonskog otiska. A ideja vam je to da vam kompletno promijeni sve vaše životne navike, kompletno vaše ponašanje i da vas kompletno stavi pod sustav kontrole. Tako da će ta agenda ići isto sigurno, zato se mora promijeniti energenti, jasno ne. Između ostaloga, ne. Ići će i ta agenda, ići će ta digitalna valuta, ići će sve jasnije jedna svjetska vlada koja je sad nevidljiva, a vidljiva je kroz ove odluke koje su cijelom svijetu iste. To vam recimo se čak u Davosu direktno govori o formiranju jedne svjetske vlade, gdje vam recimo Narendra Modi, to je indijski premijer, kaže da je zadaća svih demokratskih država u cijelom svijetu omogućiti multilateralnim korporacijama implementaciju Noxijskog poretka. Zapazite koliko toga je čovjek rekao. To je jedna kratka rečenica koliko je dao informacija. Kaže, još jednu ću ponoviti. Zadaća demokratskih država je multilateralnim korporacijama omogućiti implementaciju Noxijskog poretka. Prva stvar koju je priznao je to da su demokratske države postanari korporacija. Direktno je to priznao. Ne? I da je zadaća svih korporacija da se ujedine u jedan novi totalitarni svjetski poredak. Tako da će se to isto događati. Promijenit će vam se, nažalost, i hrana koja se strašno mijenja, GMO hrana ide dalje. Čak i da se recimo neke kulture sačuvaju prirodne, a prirodne kulture imamo u odnosu na prije 100 godina manje od 10%, negdje oko 9% prirodnih kultura je svega sačuvano, ostalo smet, sve smo porali. To se događa, nažalost, jedan domino efekt. Ja isto imam jedan vrt, mali, ne, naravno imam svoju prirodnu hranu koliko god mogu, ali ne znam kako da se branim od GMO hrane, zato što vam se događa to da čovjek do mene možda ima GMO hranu, nabuba svoj tlo GMO hranom, događa se to da to tlo je zatrovano GMO i da mi se kroz tlo do moje hrane događa prenos i moja hrana se zapravo genetski modificira, premda ja radim sve ekološki, biološki, kako ono, seljački, kako bi rekli. Ali sam me on indirektno potrovao, ne? Ili mi je vjetar donio, ili mi kroz jer kada ubacimo GMO hranu, mi zapravo trujemo tlo, trujemo cijeli taj živi svijet. I indirektno trujemo i parcele do nas. Tako da će to biti jako, jako teško i to je dio tog jednog food reseta gdje se cijeli svijet ide prema GMO hrani i ide prema stvaranju sintetičke hrane. Ne stvara se čak i sintetičko meso sad je to ovako. Tako da, ali spajat će se posude. Spajat će, korona je bila blic, bio je jedan test psihološki, možemo li čovječanstvo poroviti, čovječanstvo je popilo priču i sad idemo polako graditi kule. Ono što se radi je gradnje babilonske kule. Babilonske kule koja je išla prema
to je đavolja kula koja je išla prema Bogu da bi ljudi vidjeli što Bog radi. A to nije zadaća čovjeka da ide u nebo gleda što Bog radi, nego je zadaća čovjeka da Bogu služi, ne ovdje na zemlji. Tako da oni grade jednu babilonsku kulu ovdje prema toj, kao onoj masonskoj piramidi. Gradiš malo, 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 po malo gore do tog sve vidjećeg oka. To je strašna priča. Jako dugo kovana i jako dobro. Da. I sad u svemu tome, ono, razmišlja čovjek kako se postavi kad vidi šta se sve to događa, kako se braniti. Ne. I to je isto, nisu laki izbori, ne čekaju nas laki izbori. Ne čekaju nas laki izbori, jer ćemo morati odlučiti nekad između svih svojih načela, da li ćemo zadržati sva ta načela i umjeti kao slobodni i nezavisni ljudi, ili ćemo početi pristajati na nekakve kompromise da bi zapravo sačuvali taj naš fizički život, a kompletno izgubili duh i dušu. To je ništa slabije od onoga što se dogodilo Isusu, se nama neće dogoditi. Ništa, ista muka kako je prošao on, svi ćemo mi to proći. On je tada izabrao, sačuvao je svoju dušu, premda je kao Bog mogao napraviti šta god želi. Dakle, on je sve te tamo Rimljane koji su ga prijeli, sve ih je mogao ono, migom oka maknuti, ali ne, izabrao je naravno put nenasilja, poštivao je Boga i to da ti ljudi imaju slobodnu volju postati dobri ljudi. Nažalost, to se nije dogodilo, ali bilo koji drugi oblikom bi uveo kult nasilja, umjesto kulta ljubavi. Tako da nas zapravo čeka potpuno ista sudbina. Ko što kaže Isus, ono, tko želi svoj život sačuvati, taj će ga izgubiti. Tko želi sačuvati dušu, sačuvat će radi mene. Ne, to je jasno. Ne, ali sve kroz njega moramo gledati. Tu će biti jako, jako teške dvojbe, jako teške. Ne? I ne smije se ljude osuđivati. Ne smije se ljude osuđivati, bez obzira, jer treba razumjeti čovjeka koji ima, ne znam, 3 kredita i 4 djece, da je pristao na neku ovu mjeru, jer treba ga razumjeti. Ne? Treba ga razumjeti. Da je jako lako iz svojih cipala sudi tuđe, ne? Treba ljude razumjeti. Ne? To sam ti baš htio reći, da, u biti ono... Pazite, ima još jedna đavo, genijalna đavolska zamka, to je tražiti od sebe savršenost. Nikako ne od sebe tražiti savršenost. Recimo, jako dobro Sveti Pavao kaže, moli Boga da uvijek ima trn u peti, jer kad taj trn u peti upozorava na njegovu nesavršenost. A jako dobru priliku i vizualno imamo i kod Isusa kad ide prema križu, jer on kad ide prema križu 3 puta pada. To znači da je teret bio pretežak. I nama se može dogovoriti da nam teret bude pretežak i da padne. Ok, pao sam, bilo je preteško. Ali se onda dignem se iz tog vata, idem dalje, gradim tu svoju priču prema tom svom nekom konačnom spasenju, ali idem uzlopno. Neće ići sve skupa linearno, mora čovjek pati. Ne od sebe tražiti savršenost. Da, da. Da, u biti, gledaj, ono što sam, baš sam pričao, u biti to je puno, puno duže kovan plan nego što ljudi misle da to je jednom ovaj. I kad gledaš sve je super, u biti ono iz kuta psihopata posloženo, ovaj, savršeno, u biti ono ljude uljuškat, nekako dati im sve moguće te ovaj z materijalne stvari, zatupiti ih, zaglupiti ih, ono stalno komfort zona, stalno hrana, stalno toplo i u biti ono totalno da postanu ono anemični, što se kaže. I onda na kraju tako jednu stvarimo nabasiš i oni su oni su robovi. Šta ćeš sad, mislim, neki prosječna obitelj, kužiš, ima 2 kredita, 2 djece, kužiš, on sad bira šta, hoću li se cijepiti ili ću ono, će mi djeca biti gladna, ono, teške odluke. Da, to su jako teške odluke. Kažemo, kako god ljudi odluku donosili, nije na nama da ih sudimo. Ne treba ih suditi. Da, jasno. Treba razumjeti njihovu poziciju, to je jasno. Pazi, ja isto ne mogu za sebe garantirati kako ću ja ovu priču završiti. U svakom nas se vodi borba dobra i zla koja je neizvjesna do samog kraja. Ta borba, niko ne može reći ja ću se na kraju spasiti i gledat Boga lice u lice. O tom potom, što će biti sa bilo kojim od nas. Znači, borba je neizvjesna do samog kraja. Ali meni je recimo žao što čovjek gubi vrijeme na periferne stvari, pa gleda nekakve sapunice, pa ispunjava tamo, ne, gubi vrijeme, onda gleda nekakve Big Brothere, nešto bez veze, gubi vrijeme umjesto da sjedne i da malo razmišlja o toj nevjerojatnoj božanskoj kreaciji, o tom svijetu koji je nama, o prirodi, koju može beskrajno istraživati, o povezanosti čovjeka sa prirodom koja je fascinantna. To mene recimo to zaista fascinira. Recimo, jedna zgodna priča o povezanosti nas sa prirodom, sa cijelim suncem i sunčevim sistemom je recimo ovako. Zamisli si zemlju, jednu polutku, bez obzira zapadnu ili istočno, sve jedno je. I sad gledaj kako ide putanje sunca. Kako ide putanje sunca? Sunce se penje od ekvatora prema sjevernoj obratici gore. Ne? Tada je
kod nas ljeto, najduži dan. Istovremeno je dole najduža noć. Ne? Dakle, sinusoida ide ovako. Onda se spušta prema ekvatoru dole i onda se spusti dole na južnu obratnicu, pa je sad tu najduži dan, a kod nas gore u sjevernoj hemisferi je najduža noć. Znači imamo jednu sinusoidu ovako, ne? I drugu sinusoidu ovako, ne? I između toga imamo meridijane. Meridijane. I sad ako smo zamislili tu sliku, i ako je gledamo, šta vidimo? Pa vidimo ljudski DNK. Tako izgleda ljudski DNK. Doslovno tako izgleda. Dvostruka spiralna ovojnica povezana vezama. Dakle, putanja sunca i zemlje, odnosno ulazak kuta sunčevih zraka na zemlju, je direktna slika našeg DNK, potpuno identična, potpuno identična. Znači, mi smo toliko povezani sa prirodom, sa suncem, sa svim oko nas, i moramo se pitati, pa čovječe, ne može to biti slučajno, koja božanska kreacija, koji inteligentni dizajn iza svega toga stoji? To je nevjerojatno. Imate još, recimo, priče. Recimo, ljudsko disanje. To vam isto nevjerojatna priča. Pa, dakle, imate priču ovako. Sunce, da bi prošlo oko svoje osi, da bi se vratilo na točku iz koje je krenulo, jer sunce isto kruži oko druge galaksije, taj krug sunca traje 25.920 godina. Ljudsko disanje vam ide ovako. Prosječno čovjek diše 18 puta u minuti. Kad pomnožite 18 puta u minuti sa 60 minuta i sa 24 sata, dobijete disanje u cijelom danu. 18 puta 24 puta 365 je 25.920. Znači, ljudsko disanje je direktno povezano sa jednakim brojem, to ne može biti slučajno. Te stvari ne mogu biti slučajne. Sa optokom sunca oko njegove osine. Ili recimo ljudski, to je ljudsko disanje, pa ljudski, ja volim takve stvari proučavati, jer me guraju u prirodu, guraju me u Boga, tu nevjerojatnu kreaciju. A ne da gledam, ono, ne znam šta se ne. Ili recimo ljudski hod je ista stvar. Imate ljudski hod, kaže ovako, čovjek prosječno hoda između 4,5 i 4,6 km na sat. To je prosječna brzina ljudskog hoda. I kad pomnožite 4,5-4,6 km na sat puta 24 sata i puta 365 dana. To znači kretanje čovjeka u cijeloj godini. To znači da kad čovjek hoda bez prestanka cijelu godinu, dobijete broj 40.076. A to je točno dužina ekvatora. Dužina ekvatora je 40.076. Znači imamo toliko znakova nevjerojatne povezanosti sa prirodom, a mi sad nažalost smo došli do te faze da uopće te ne prepoznajemo više što se oko nas. Mi čak niti na izlet na slijedne ne idu više. A kamo li da bi razmišljali o takvim stvarima, koliko smo mi sklopljeni sa prirodom? To je nevjerojatno. Ne? A ova agenda vam to zna i to vam zlorabi. Nažalost, kako se spominja tu crnu psihologiju, recimo maska vam je primjer poznavanja, nažalost, ljudskog mehanizma stvaranja, ne samo zbog disanja, nego ovoga poznavanja simpatičkog i parasimpatičkog sustava. Jer kad stavite masku na lice, onda ste uvijek u simpatičkom sustavu, uvijek ste u stresu, jer to nije prirodno da čovjek ima masku na licu. Morate. A za ljudsku vrstu je model, jedan dio u simpatikusu, ali u simpatikusu se samo onda kad je stres i opasnost, a drugi dio si u relax modu, parasimpatikusu. A sad kad nabijete ljudima masku na lice, onda je zapravo stalno držite u stresu, držite ih cijelo vrijeme u simpatikusu. Ne, strašno što radi, strašno. Kao što sam pričao ovo i o valovima. Koriste, nažalost, sva znanja o fiziologiji, o biologiji, o psihologiji ljudske vrste na najgori mogući način. To smo nas programiraju, ali ne na bolje, nego one smije koje njima paše. Sustav tome služene. To je baš dijabolično. Smišljeno ono predugo, dugo se kovalo i svakako su sklopili su se svi resursi. Narasla je nanotehnologija, narasla je svijet telekomunikacija, sada ide i internet stvari preko 5G mreže. Mijenjaju se zakoni, prisilno ne, uvori se digitalna valuta i ljudi su napravili od tih par moćnih ljudi koji idemo cijelom svijetom i odlučimo napraviti taj cover. Uzeti cijeli svijet, sve probiti. Šta misliš o ovim nekim ljudima koji gledaju alternative da idu živjeti na selo i uzgajati svoju hranu i to? Da, to je rješenje koje je samo privremeno. I to eventualno, jer imate, cijela agenda vam se zove doslovno, on se zove leave no one behind. Niko neće ostati iza. Dakle, doći ćemo i do sela. Uzet ćemo i selo, ali možda 5 minuta kasnije nego vas u gradu. Ne u gradu će nas pogotovo u tim pametnim gradovima koji se grade, će nas puno lakše potrebati, jer tu nemaš niti pristup niti svojim energentima, tamo se možeš možda grijati na nekog kuta gorivo, uzgajati neku svoju hranu. Ali će doći do sela. A doći će vam do sela, recimo jedna priča kako će vam doći do sela, vam je baš taj priča o tim karbonskim otiscima i o tom globalnom zatopljavanju. Jer će vam čovjek biti definiran kao što je danas definiran
kao virus, u budućnosti će biti definiran kao zagađivač prirode. Vi recimo danas, kad hodate Francuskom, morate hodati točno po jednoj stazi, ali izvan te staze, metar dalje u šumu ne smijete napraviti, to je zabranjeno. Tako će vam u budućnosti selo biti zabranjeno, jer će čovjek biti definiran kao zagađivač prirode i ljude će iz sela gurnuti u gradove takvim nekakvim smiješnim administrativnim odlukama, jer će biti definiran da čovjek u tom rezervatu prirode ne smije biti, jer je po definiciji zagađivač prirode. Naravno, čovjek s tim nema veze, ništa nije kriv, jer je ideja sustava sve prebaciti na čovječanstvo. To vam isto koji je ovo, koji nije ništa, moram govoriti nekakve glupe potvrde. Naravno, ja ne vadim nikakve potvrde, niti ništa, uopće ne sudjelujem u svemu tome, ali stalno moram dokazivati da sam zdrav. A zapravo nikom nisam nikakva prijetnja. Mislim, zdrav čovjek nikom nije prijetnja, to su gluposti. Ne. Tako da, što se tiče bijega na selo, ono je privremeno. Ono je samo privremeno. Mislim da se pravi prostor slobode krije u samom sebi, u snazi čovjeka, bez obzira na mjesto gdje se on nalazi. A to je puno teže postići odlomit. Ovo ostalo su samo privremeni bjegovi. Nema tu velikog kruha. Dolaze oni za 5 minuta. Da, ja isto mislim da, s obzirom na tu tehnologiju, to sve jednostavno, da neće se moći niko sakriti, ako mislite da će se moći sakriti. Tako da, definitivno treba tražiti neka druga rješenja, a to je jedino zajedništvo po meni, nekako da ljudi se što više ujedine, ne znam. Da, zajedništvo ti je isto, što znači je zajedništvo? Ne, ono jako dobro zvuči, ali evo recimo meni ti je recimo primjer dobrog zajedništva, ja se često vraćam na Bibliju jer ono jako puno stvari tumači, jako dobro. Isus i njegovi 12 apostola. Pazi, to su ljudi koji su se ujedinili s Isusom, ujedinili su se u Kristu, ali ne baš bilo kad, nego tek nakon svoje odluke da će se u njemu ujediniti, znači tek onda kad su definirali da imaju jednaka načela, da imaju jednake metode, da imamo neke jednake sadržaje i neke jednake ciljeve. Tek onda mi možemo govoriti o zajedništvu. Ne možemo mi govoriti o nekom... da nije ovo bolest. ova popularna bolest. Ko zna, možda mi je ovo zadnji intervju. Da. Dobro da snimamo. da si me ulovio, da. Ovoga. Dakle, ne možemo mi govoriti o zajedništvu ako nemamo definirane premise. Mi moramo imati definirane premise i načela, metode i ciljeve i sadržaje, a prije toga moramo sve sami u sebi donijeti nekakve odluke koje su vrlo često radikalne. Dakle, ja sam recimo odluku koju sam donio, ja sam dožio odluku da ja sačuvam duh i dušu, a sa životom šta će biti? Dakle, ja na ovo ništa ne pristajem, bez obzira kakva cijena bila. Ako ostanem, ako mi potpuno osiromaše, uzmem mi sve, ako me zatvore jednog dana, sutra, ako me ubiju, ok, u Božje ruke. Dakle, ja vjerujem u spasenje duše i u konačno uskrsnuće tijela, jer sa tim nemam problema. I to je ono što je Isus isto napravio, ja sledim njega kao put, istinu i život. I Bože moj, ne. Ali ja nisam zbog toga, ja živim jako ležerno, ja uopće nisam opterećen ishodom. Biće šta bude, ne. Ako me razapnu, ne. To je sama materija, tijela je raspadlja. Bitno je da sačuvam svoju dušu za koju vjerujem da je besmrtna. Sačuvaj ću je tako da je tu sačuvan za vrijeme ovog života, poslije toga više nema, nema kajanja poslije. Tako su to odluke jako dobre, tako da te odluke prije cijelog tog zajedništva treba donijeti i nekakve premise, a ne zajedništvo, a onda dođeš i vidiš da imate totalno drugačija načela, onda nema tu zajedništvo, to se odmah raspada. Šta mislite da se toliko ljudi, s obzirom da je ne znam koliko je 90% je u Hrvatskoj, koliko znam, deklarirano kao vjernici. Zašto se ljudi toliko boje smrti? Ma, gledaj, to ti je deklarirano, a koliko je pravih vjernika, o tom potom. Ne mogu ni ja za sebe reći da sam pravi vjernik. Ne, ja mogu reći samo da nastavim, a ne mogu reći. Možda se držim, nastavim se nekih vjerskih načela, držati jako kruto i dosljedno, jer mislim da drugačije ne mogu nego u nekim načelima biti radikalan. Sam isto slab istoću negdje za strane, to je jasno. A ljudi se izjašnjavaju kao vjernici često iz tradicionalnih razloga i iz nekakvih konvencionalnih, ali zapravo se vjerom nemaju nikakve veze. To je onako dobro zvuk. Nekad je čovjeku, ima što još jedan razlog zašto se u Hrvatskoj često izjašnjavaju, a to je sram. Sram, zato što ako dođe ti nekakav popisivač, ne, i tamo te zapiše i sada recimo ako još uvijek postoji taj krimen bivše Jugoslavije i to komunizma, i ako kažeš recimo da si ateist, onda ti se može dogoditi to da pred popisivačem imaš sram i da ono tebe misle da si u Slovenu. Tako da se zapravo fabricira broj stvarnih vjernika metodologijom se jednostavno i nekakvim društvenim okrenjem, a pravih vjernika nema niti blizu toko, to nema šanse. Taj broj treba podijeliti sa 10 najmanje. Dobro. A da ne ostavimo gledatelje u depresiji. Ne. Imali nekakve nade i nekakvog rješenja i svega ovog što ti misliš? Da, kažem, važne su te odluke. Dakle, čovjek prvo mora osvijestiti što se događa.
osvijestiti šta se događa i kako će sebe u svemu tome pozicionirati, kojim putem će se kretati, neka traži od, neka ne bude na sebe kivan ako nekad negdje zagribi, da je to normalno jer savršenih nema, nesavršenost je đavolja zamka, mi Bože moj svi padnemo, ne. Pa ja ću, to sam spomenuo u jednom drugom intervju, u jednom podcastu, spomenuo bi jednu vrstu mehanizma obrane koji sam ja napravio sa samim sobom i kako sam se ovom postavio, koji vodi do, mislim, dobro postavljene psihosomatike u konačnici. Jer dobro postavljena psihosomatika je u svemu jako važno. Ne, psihosomatika je inače jedan od modela nastanka bolesti, uključujući i zarazne bolesti, jer teorija plica nije jedina, a to vidimo po tome što smo imali ljude koji su izolirani, s nikim nisu bili u kontaktu, pa su se zarazili. Kako se zarazio? Mi se mogu zaraziti, jer nikom nije bio u kontaktu. Znači, teorija plica ne krije vodu, cijela znanost ne krije vodu. Ne. Taj ugovor sa samim sobom vam se svodi na to da sam je napravio tri točke sa sebi i ja se te tri točke držim. I to je moj ono mali amen. Ne. Prvo je to da postupam u skladu sa svojom savjesti. Drugo je to da odluke koje donosim, vjerujem da ih donosim za svoje najbolje dobro. I treća je ta, spreman sam preuzeti posljedice svojih odluka kakve god one bila. I to me vodi u jedan potpuni mir. Dakle, postupam po svojoj savjesti, vjerujem da radim za sebe ono što je najbolje dobro, ispitam tu odluku u skladu sa nekim svojim životnim i biblijskim načelima i ja sam spreman pristati na posljedice, odnosno preuzeti odgovornost za posljedice, kako je god one bile. To za mene može završiti možda u ovom svijetu materijalno loše, možda ne, ali to me onda vodi u jednu vjernoću, tako za ovu cijelu priču prolazim puno leđenije, bez grča. Jer nažalost vidim mnogi ljude da su u grču, da su u grču, pa bi možda trebali početi. Neće se rješenje nikad kriti za njih, nego se mora uvijek kriti u njima. Znači svatko mora preuzeti odgovornost za svoje odluke i postupke i to je to. Pa neće Božinović preuzeti odgovornost za moju odluku, to je jasna stvar, ne, to ne ide priča, ne, to ja moram sam biti, to je odgovornost, ne, prava odgovornost, ne, a ne ova mantra. Da. Da, uglavnom zanimljiva vremena i svakako bit će zanimljivih još situacija i događaja. Nije, bit će svega, da, o puno stvari moramo razmišljati, ne znam, meni recimo jedna od stvari o kojima se uopće ne razmišlja je jezik pojmova, koji je za mene jako važan, jer evo baš to kad si spomenuo se pandemiju ranije kao da je ušla u ovaj, države nije ona ušla, ona ušla u svjetsko zdravstveno, sad vidimo recimo ovaj MOST-ov referendum gdje nam guraju pandemiju u Ustav, a da uopće nisu definirali pojam pandemije, znači guraju nam u Ustav pojam koji nije definiran i nad kojim mi nemamo kontrolu, nego kontrola ima vanjski identitet, to znači da smo svi zapravo kroz tako pitanje odrekli suverenosti, jer na taj pojam pandemije kontrolira neko drugi. Ne, dakle, to ne može uopće ući u Ustav, ne možeš u Ustav gurnuti stvar nad kojom kontrola ima neko drugi. U referendumu ima i neće još jako pod rupa, neću sad previše o tome. Ne. Ili recimo opet definiranje pojmova kroz model masovne hipnoze, na koji se stalno pozivaju ovoga pravnici. Pravnici su isto masovno hipnotizirani, oni uopće ne čitaju, odnosno ne percipiraju ono što pročitaju. I vam se cijeli sustav svodi na to da se ovaj pozivaju stalno na taj članak 6. Ustava u kojem piše da se ljudska prava i slobode mogu ograničiti sad u nekakvim vremenima, teškim, javno zdravlje, javni moral, zdravlje, nekakve opasnosti, ovo, onda da se, ali pazite, ključ je opet u riječi. Piše da se mogu ograničiti, inače to može raditi samo sabor i najviše na godinu dana, ne stožiti, ne beskrivno, cijela ova priča više ne pije vodu, mora imati materijalne teme nekakav, ne, ali pazite, ključ je u riječi ograničiti. Znači riječ ograničiti. Riječ ograničiti znači to da ako ja od vas od Zagreba do Rijeke, idem autoputom i vidim ograničenje brzine. Znači da ću se morati prilagoditi ograničenju brzine, ali ja ću do Rijeke svejedno doći. A oni nama nisu ograničili ljudska prava, nego su nam ih oduzeli na taj način da ja vama u Rijeku uopće ne mogu doći. To je semantički ogromna razlika. Ogromna razlika. I mi imamo problem lingvistički u tim našim ovoga, sustavima, gdje vidimo da zapravo kad stvar postavimo lingvistički, stvar uopće ne pije vodu. Jer ovdje ljudska prava nisu ograničena, nego su oduzeta. A oduzeti ih ne može niko, jer u Ustavu ne stoji riječ oduzeti. Stoji ograničiti. To su totalno različite pojma. Da li misliš da ima ovih smisla kako je ove tužbe protiv država i protiv vlada i protiv tih stožera? Pa gledaj, ono će završavati u nekim rukama suca. Ja mislim da imaju smisla uvijek. Mogu reći svoja dva predmeta. Dakle, imao sam taj predmet na Ustavnom sudu s tom odlukom o epidemiji gdje sam izvukao van od capaka dokument crno na bijelom da nema nikakve podloge za njegov predlog za Beroševu odluku, što mislim da je jako važna informacija ljudima, jer ljudima treba dati informaciju. A kako će se ljudi postaviti? To je na ljudima. Gle, ja sam ti dao nekakav alat, kako će se ti postaviti
O tom potom ne. Ili recimo, ovdje imam još uvijek, to mi drže predmet u Larici, jer ih je strah izvučovan na Visokom upravnom sudu, imam predmet o maskama, koji naravno drže u Larici, neće ga izvući, jer maske su skroz nezakonite, ali apsolutno ne. Gdje sam vam izvukao van, stožera civilne zaštite, isto sam ih tražio, pa mi su dostavio očitovanje. Tražio sam naravno ovo očitovanje od maskama, gdje ovog čovjek, crno na bijelom, piše, pazi, pečat, potpis, štambul, pečat stožera civilne zaštite, ja sam to dokument javno objavio, inače ima ga na portalu na logičnom ovoga izašao, gdje on u tom dokumentu praktički priznaju da maska nije javno zdravstvena mjera i dva puta napišu da je maska mjera koja služi ujednačavanju postupanja građana i pravnih subjekata u svakodnevnim okolnostima. Znači, maska je mjera koja služi robotiziranju ljudi. To nije javno zdravstvena mjera. I to vam otvoreno priznaje. Dva puta to napišu u članku 3 i u članku 4 tog dopisa i dole potpis pečat. Dakle, mislim da uvijek treba djelovati jer ćete izvući neke stvari van. Nekako god završeno. Dakle, izvukao sam van. Dakle, prvi dokument je to zapravo brljavljanje oko prijedloga. I drugi dokument koji sam izvukao van je to da su oni zapravo priznali da su oni mjere ne služe javnom zdravlju, nego služe ujednačavanju ljudskog ponašanja. Ja mislim da je to dovoljno, da više ne treba ništa ni raditi u svijetu aktivizma. A kako će se ljudi ponijeti, to je na njima. Ne ide sve, moraš malo i sam. Dakle, da. Mislim da ima uvijek. Smisla ima uvijek. Reci, gdje te mogu ljudi pronaći na društvenim mrežama? Ma da, imam na ime i prezime, ja ništa ne krijem, moj profil je otvoren javno, to me naravno nekad i košta, dobijem i pljuvanja i svega, ali već sam navikao na to sve, ime i prezime, Velimir Ponoš je ono profil i to je to. Ne. Imam i neki mail otvoren na portalu, na logičnom, ali u principu rijetko koristim, to se moram ispričati svom uredniku, mislim da koristim svoj mail, onda on preuzme pa mi pošalje na moj. A šta ovo je? Proradit ćemo. To nismo spomenuli, znači pišeš za portal logično? Da, za Logično pišem. To ti isto zanimljiva priča, ja za njih pišem dvije godine, a ta priča ti isto počela zanimljivo kako je počelo sve ovo se događati. Onda sam ti ja napisao prije dvije godine članak o uvođenju digitalnog identiteta. To je bilo ono već dosta unaprijed. Ne? I taj članak su vidjeli ljudi sa Logičnog i oni su mi se javili, ne? Ali ja nisam vidio uopće, mi smo bili prijatelji, nismo bili povezani, to mi je tišlo na Facebooku, ona je neki prednost. Da. Ja sam to vidio tek negdje nakon dva mjeseca kojim se čovjek javio, jer ga je zanimalo, još jako zanimljivi podaci u tom članku bili. A zanimljivo je to da je taj članak, a u njemu je sve prepisano, sve se referenci sa izvora, direktno pašite iz te agende, ide 2.0.2.0, doslovno sve njihovi dokumenti izvučeni van, ali kako je to naravno tema o kojoj se ne smije pričati, onda mi je to bio prvi članak koji su mi ono skinuli kao fact checker, da nije točno, sve živo prepisano iz izvora samog, ne može biti. I na kraju se to sve naravno sad danas obistinjava, tako da se može i ovaj recimo dokument kojeg sam malo prije spomenuo, isto na portalu ga ima, ovaj, za to da je maska mjera ujednačavanja ljudskog ponašanja. Ne, fascinantno je koliko je cenzure danas, baš sam bio ljut, baš sam gledao malo pratim ovog Joe Rogana i to. Baš jedan od rijetkih u biti koji još uspijeva nekako imati te goste i priča onako argumentirano. Kako ga napadaju, pokušavaju ga skinuti sve, sad je morao ne znam koliko 70 epizode morao izbrisati sa Spotify, ne možeš vjerovati koliko je jaka ta industrija. I koliko u biti miću sve koji protiv bilo šta protiv narativa pričaju. Da, prva odlika totalitarizma je cenzura. Uvijek je tako. Strašno. Jer moraju gurati samo jednu priču. To ti je kontrola mišljenja, mora biti, nemaš pravo na istinu, nemaš pravo na informacije, moram te cenzurirati. To ti je, pazi, to ti je Plenković prizma otvoreno. On je otvoreno to prizma 23.12. 2020. kad su počela dolaziti cjepiva u Hrvatsku na konferenciji za novinare, ako se sjeća, skupio je tamo sve novinare i ono prstom kad je pokazio. Pokazuje im prstima i kaže im ovako, kaže nemoj, i sad ih čita lista, ona N1, HTV, Nova TV, RTL, kaže im ovako, nemoj, kaže da u medijima vidim nešto što bi bilo kontra cjepiva, kontra narativa. Dakle, on traži od novinara da piče u medije samo ono što paše narativu. A da li je to istina? To nije njemu bitno. Njemu je bitno da ide, ne njemu, nego cijelo taj agent. Bitno je da ide samo ono što je narativ. I prva odlika svakog totalitarnog sustava je cenzura. To je uvijek bilo i biće. To je jasna stvar. Mišljenja nema, istina se. A to ti pokazatelj da iza svega stoji sam đavo. I kad se istina ubija, iza toga je laži, iza laži, iza slaži. Đavo je projekt. Da. Pa nećemo završiti sa đavom. Ne. Pozitiva. Moramo sa... Pod
kapacitete ovog ugovora sa samim sobom, koji mislim da bez obzira bili vjernici ili ne, ih vodi do jedne dobro postavljene psihosomatike, koja je važna i da počne razmišljati o nekim svojim odlukama koji čekaju da izaberu put kojim će krenuti, da budu nježni prema sebi. Jako je važno da budu nježni prema sebi, ne kivni, ali da nastaje biti nježni prema drugima. I da možda razmišlja i o ovim konfliktima koji ovi agenda podijeli, pa vlada je vlada uvijek. Ljudi žele konflikt, sustav želi konflikte između ljudi, da se ne pecaju na te pecaljke. Ja u svojem najbližem krugu imam ljudi koji su cijepljeni, koji nose masku i koji vjeruju u svem ovome. Ali mi funkcioniramo najnormalnije, zato što uopće ne ulazimo u sukob, a ne ulazimo u sukob zbog toga što ja poštujem njihov stav i njihov izbor, i oni poštuju moj stav i moj izbor. I mi nemamo nikakvih problema. Dakle, mi se nalazimo kako i prije nalazimo. Kad uđeš u konflikt, onda shvati, osvijesti se svi kad uđemo u konflikt, ali onda van iz toga što vrijedi. Da. I to samo da je neko, mislim da možemo preživjeti prije svega kao ljudska vrsta. Da. Da li misliš da ljudi, recimo, koji su pasivni, možda na neki način očekuju da će ih neko drugi spasti i da će netko drugi umjesto njih biti junak. Da, morat ću te ljude razočarati, ovaj put se to neće dogoditi. Ne, to su inače modeli mentalnih programa. Da se pojavi Matija Gubac pa spasi sve, da se pojavi ne znam ko pa spasi sve. Ne, to su indoktrinirani modeli mentalnih programa. Ovo je unutarnja borba čovjeka jedan na jedan, jer na kraju krajeva neki tip za kojeg ti misliš da vodi ne znam šta, nešto, on sa tobom ne živi u tom svakodnevnom životu, on ne ide sa tobom na nekakav posao gdje trebaš ti donijeti odluku, dakle te odluke moraš ti dovoditi. To je to uloga takvih lidera, je jedan oblik mentalnog programa. Ovo će se možda zvučiti nekom suvodu kao nekada moja teorija zavire, ali ja mislim da ti je svaki rat mentalni program. Ja mislim da je svaki rad do sada bio mentalni program. A reći ću ti zašto to mislim. Zato što u ljudima, kad se postavi rad kao mentalni program, onda se događa to da oni misle da ne mogu ništa promijeniti ako ne dođe do sukoba i nasilja gdje ću ja biti jači od druge strane. I to je oblik mentalnog programa. Jer se sada događa to, opet ista stvar se događa. Ljudi vrlo često misle da ne mogu ništa ako nisu jači od ne znam, nekakvih druge strane. Ne? Ali ovaj put to nije tako. Jer nemaš koga ne samo što nemaš koga napast, napadaš nekog svog susjeda, svog brata ili čega, jedni na druge jednom se penalio. Dakle, rad kao mentalni program je doveo do toga da ljudi sad misle da opet ne mogu ništa osim nekakvim ekstremnim mjerama ili nekakvim traženjima sustava, a rješenje nije u tome. To je binarni model koji ne funkcionira. Jer rješenje je ono što je Isus napravio. A Isus je dokinuo tu spiralu zla, dokinuo je tu spiralu ratova i zapravo je otišao u to da uopće sa sustavom ne komunicira. Nema nikakvog pozla sa njim, on jednostavno živi oni u svijetu, ali nije od svijeta. Ne, dakle, niti traži moljaka za sebe, ništa apsolutno ne traži, ali nije niti u sukobu sa ratom. A opozicija Isusu u ono vrijeme je bio Baraba. I kad su ljudi, kad je ovaj Poncije Pilat pustio jednoga van, pustio Isusa i Baraba, onda su ljudi pitali ko hoćete da ostane živ. I ljudi su izabrali Baraba, znači izabrali su put koji bira ili ratni put prema tadašnjim Rimljanima ili nekako traženje sistema da udovolje tvojim htjenjima, nisu izabrali Isusa. A danas moramo dobiti ponovno istu odluku. Biramo li Isusa ili Baraba. Jako, jako važno je to. To je mentalno važno. Ja sam uvjeren u to da su svi ratovi mentalni programi. Šta misliš da se Isus opet danas pusti, bi ga opet razapeli? Pa onda je danas ovdje, prvo bi mu zviznuli kaznu jer nema osobni iskrenicu, to bi ga se čekalo odmah, ne, i još neka. Njega razapinju u osnovi prije svega sami kršćani, jer mi ga prvi izdajemo, jer svjesno griješimo, svjesno se ne držimo njegovih načela, a ova agenda, naravno, pazite, agenda vrlo lako manipulira masama. I mase su tijesto, sa tijestom se radi šta god hoćete. Ali agende su najopasniji jaki ljudi, autentični jaki pojedinci. To je ono što agenda ne podnosi. I Isus je jaki pojedinac, ne možemo nikom ništa, ne ovisi ni o kome drugom, njemu je nebitno imali oko sebe stotine tisuća ljudi ili je sam. To je ono što agenda ne podnosi. Dakle, stradao bi puno brže. A šta, kako tumačiš to da ovo što neki ljudi pričaju da će se opet spustiti Isus na zemlju? Dakle, to ti se sad opet, mislim, mi moramo biti svjesni Isusovih riječi, ja sam samo sve vrijeme do svršetka svijeta. Dakle, on je cijelo vrijeme ovdje. A na nama je, hoćemo li mi njemu ući u susret ili mu nećemo ući u susret. Kada će doći do konačnog vremena i do tih konačnih sudova i do konačnog uskrsnuća tijela, to nije na nama. I ne trebamo mi gledati konačno vrijeme, kad će to biti, pa će doći to, pa će nas spasiti.
Jer neće Isus doći nas spasiti ako mi ne doprinosimo tome da nas spasi. Ne samo to, nego mi ne znamo te stvari, to je u Božim rukama, to je u Božje vrijeme kada će se te stvari događati. Ali znači se to događa, isto se pretvorilo u antipod, jedan oblik mentalnog programa, gdje ljudi ne rade ništa, pretvore se u totalnog pasivca i kaže pa doće Isus na kraju vremena, doći njegov drugi dolazak, pa će se spasiti. Ali ti se nećeš spasiti ako se ti sad ne spašavaš, jer tebi treba Isus biti ovdje svaki dan. Ti trebaš svaki dan surađivati sa Isusom i ponašati se onako kako ti je on ovoga preporučio. Ne? To je jako, jako važno da se ne bi pretvorili, ono, sjednem u fotelju pa sad čekam jednog dana će to biti tako. Ne, svaki, dakle, ja sam s vama u sve vrijeme do početka svijeta. Sada je čas, sada je čas. Mislim da je za kraj jako bitno ljudima isto podsjetiti ih u biti da se zlo hrani strahom i u biti da nije u zalud 365 puta ne boj se napisano. Tako da mislim da je jako, jako bitno to, kogod je teško ne odavati se strahu i vjerovati i jednostavno ići dan po dan. Da, je, nažalost, manipulacija strahom je najvažnija u svemu ovome, jer strah je primarna emocija, primarna reakcija, to je u tom simpatikusu, zato nas stalno drže u simpatikusu u strahu, ne boli se ili bježi. I gledaj, kad se pojavi nekakav požar, potres prirodno da čovjek uđe u strah, ali ovdje on se stvara iluzija opasnosti, a iluzija opasnosti je puno veća od opasnosti, jer kad imaš iluziju opasnosti možeš ljudima manipulirati koliko god hoćeš i držiš ih cijelo vrijeme u strahu. I strah je, nažalost, najniža emocija, ali je bez nje ne bi mogli opstati kao ljudska vrsta, jer kad dođe neki lav i hoće me, dobro ne lav, to ne, ja volim životinje, to ne, nego kad dođe nekakva elementarna nepogoda, onda je prirodna, ili neki rat, onda je prirodna da se čovjek prepadne i prirodna da pobjegne, da se nekako obrani ako to može. Tako da je to primarna emocija, zato nas drže cijelo vrijeme u strahu, ali treba ići prema višim sferama, to su prije svega ljubav i istina. Istina i ljubav su tu negdje po na skali najvećih mogućih vrijednosti. Jer kad spoznate istinu, onda ne možete više sami se negirati stvarnost. Morate zapravo živjeti u ljubavi sa svima. I onda je to je jedan od modela oslobađanja strahom. Ali da bi se mi oslobodili tog straha i kažem, dobro je opet vratiti se na ovu nekakvu varijantu tog ugovora sa samim sobom. Dakle, prvo se u sebi i stvari sve raščistiti. Ne? I onda će i taj strah spasnuti ovako. I ugasiti televiziju, to je obavezno. I televizija je industrija straha. To je doslovno cijelo vrijeme, tu nema. Sad će ti sutra biti klimatska promjena, sutra ćeš biti zagađivač, pa će ti biti ovo, dakle ugasi. To je industrija straha cijelo vrijeme i pranja mozga. Da, zamislio sam, baš sam i rekao ono, da nema mainstream medija, da nema televizije, zamislio da niko ne bi znao da postoji ovo. To ti kažem, Božinovićeva odluka o lockdownu je bila masovna hipnoza, ono, u stvarnosti ne postoje, čovjek nema ovlasti. Ne. U vašoj televiziji toga nema, svi bi radili, najnormalnije. Nevjerojatno, scary je baš ono biti ova bila demonstracija koliko je lako manipulirati ljudskim umom, to mi je baš ono... Je. Da. Da, oni poznaju, iz toga vidimo da je ovo stvar koja je dugo pripremana. Dugo se poznavala ljudska psihologija, napravilo se nekoliko eksperimenata ranije, gledalo se i ekonomski i gospodarski da se sve to potlači, ne. Uveo se sustav centralnih banaka, sad već i digitalnih, više nema ni štampanja novca, gdje sve u rukama male skupine ljudi, gdje sve zapravo ide iz iste centrale moći. I kažem, odlučili su na vrijeme, tehnologija napravila i odlučili su ta mala skupina ljudi koja misle da njima pripada cijeli svijet i odlučila da smo mi njima višak. I one višak koji eventualno ostane, treba ostati maksimalno kontrolirano, ovo se pripada ostalo njima, to je njihova. Strašno. Važno je to da čovjek spozna da takva vrsta zla, nažalost, postoji. I nije nikakva to teorija zavjere zla. Jer nije Isuse raspjela teorija zavjere zla, nego ga raspjelo samo zlo. Dakle, čovjek je raspjel, nije to teorija zavjere, nego ga raspjelo. Nema tu teorija zavjere, to je, nažalost, zavjera zla. Da. Kažem, mi kad se... Ja vidim da se ljudi stvarno mijenjaju, duhovno se mijenjaju, što je jako, jako, jako dobro. Sve više ima ljudi koji zaista vide šta se događa i oni postaju sve bolje i bolje ljudska bića, sve kvalitetnija. Ne? Da, to sam baš htio reći, da jednostavno što vrijeme prolazi, mora čak i oni koji su u početku možda progutali priču, jednostavno sad ako nemaju ego i ako su voljni priznat da su pogriješili, jednostavno počeli su kužiti što se događa. Ne?
Je, nažalost, na to ih je i stvarnost prisila, jer kao što vidiš imamo svaki dan barem jednu vijest od iznenadne smrti, da. A svi ti ljudi prije toga napišu šta su radili u svom životu, tako da ih nažalost i stvarnost prisiljava. Mislim da je to jedan od razloga zašto ova agenda sad sa koronom malo splašnjava, jer imaju preveliki broj smrti, jednostavno ih više ne mogu sakrati. Ljudi, strašno je to što se sa cjepivima događa, ne može se više sakrati, mislim, pa imaš svaki dan u vijestima da je jedan poznati umro, ne pišu kao posljedica cjepiva, ali kad pročitaš životopis prije toga, vidiš, ne, prije bio umro 2-3 mjeseca, a sad je svaki dan. Da, da. To vidimo na takozvanim celebojima, a onda možemo misliti što se događa u životu običnih ljudi, to je puta 50. Malo je stvar otišla predaleko i sad vide da ljudi vide da čekaj, ovo više ne pije vodu, tek da moraju sad malo stati. Ali će, mogu stati, gurat će ove spojene posude i odnaće oni drugu brzinu opet kad bude vrijeme. Da, ovo će se ukinuti samo ovaj, ja mislim negdje tamo oko Uskrsa i onda će biti kao kriza posljedica. Ali kažem, pitanje kako će ti se to ukinuti, to ti je ono što sam ti rekao, kazališna predstava, prvi čun završava, pauza je. Neko će ostati na predstavi, a Austrija će uvesti cijepljenje. Ona je ostala na predstavi, neko će otići na šank. Velika Britanija je sve ugasila, znači otišla je na šank. To je ta takozvana slika, vizualna prevara, da se sr kao ništa ne događa, sr više nema, sad svako je za sebe. A u biti, na drugi čin svi ponovo nas. To je ređe rada svoje. Samo mali ventilček. Uglavnom, zanimljivo, da. Vidjet ćemo šta nam vrijeme nosi, ali svakako da, mi ćemo nastaviti raditi što radimo i ako uspijemo barem jedan život promijeniti i spasiti, to je u biti vrijedno svega. Je, točno tako, ali samo tome što opet bi se vratio na Bibliju, najvažnije je prvo sačuvati svoju dušu. To je prvo, ne možemo spasiti tuđu dušu ako ne sačuvamo svoju. To je kao Lotovi ženi Sodoma i Gomori. Bog ih izvlači van i kažem, nemojte se okretati nazad. Dakle, okretanje nazad je spas tuđe duše, nemoj se okretati, spasi svoju dušu. Ne. Lotova žena se okrene i gotovo pretvori se u slup stoli. Dakle, pazi to, kad ideš spašavati tuđu dušu, ne bi izgubio svoju. Prvo svoju dušu i onda možeš tek eventualno negdje prema drugim i to uvijek vrlo nježno. Ne. Nema na silu ništa, nema. To je u konfliktu odmah. Da. Uglavnom, super. Evo, nadam se da će ljudi dobiti neke korisne informacije, da će nešto, nekakve sumnje, nekakve misli, da će im se potvrditi nešto, da će novo čuti, da se neće izdeprimirati, da će samo možda malo se više trgnuti na neki način osvijesti i početi razmišljati o nekim alternativama i nekakvim pripremama u slučaju da bude sve išlo u ovom smjeru kako planiraju moćnici. Ja se još uvijek nadam da neće, da će biti nekih drugih scenarija. Uvijek vjerujem da dobro mora nekako biti protubalans. Ali svakako da će jedan dio žrtava biti potreban da bi se došlo na kraj do nekakve krajnje točke. Da, to je istina. Nažalost, jedan dio žrtava mora pasti. To neminovno ne. Ali svemu ne bi to opterećen rezultatom. Da, ako se čovjek dobro postavi u sebi, kažem, ja nisam opterećen rezultatom. Gle, bit će šta bude, Bože moj, ne. Bit će šta bude, ja sam okej, ne. Može me lupiti sutra, može me lupiti za par godina, ja radim u svakom trenutku ono što mislim da je za mene najbolje dobro. Ne. Nisam opterećen rezultatom i Bože moj, to je to. Gle, ja postim i tuširam se hladnom vodom, tako da ja sam spreman. Ja postim i tuširam se hladnom vodom, tako da sam ja spreman. Da, ti nemaš troškova, ne. To si riješio si, da. Nema, stari, moj, u formi sam, mogu biti u džungli, tako da Da, to je lijepo i od tebe, čovjek isto može puno naučiti, a meni je recimo jako drago kod tebe, što sam primijetio na samom početku ove priče, što je vrlo, vrlo rijetka pojava, a to je da si ti kao jedan čovjek iz svijeta poduzetništva, ajmo to reći, fitness, odnosno čovjek koji ima klijente, izrazio si svoj stav. Već tada. A to je vrlo, vrlo teško bilo, zato što su svi poduzetnici su ti kalkulati. I oni su ti radili to da iako su imali isti stav kao i ti su ti lagano šutili, a kad šute, onda imaju klijente i sa jedne i sa druge strane. Da. Kad ti izrazio svoj stav, si se doveo u situaciju da ti neko od klijenata, ako ne misli kao i ti, da te otpili. A to je ono što ti daje autoritet i integritet. I što me jako veseli, tako da
kad si me zvao za intervju, rekao, ok, kod njega ću ići jer znam da čovjek ima integritet, koji vidimo početka. I tada kad izražeš svoj stav, dakle ne trguješ ti sa svojom dušom, ni sa čim, nego si jednostavno tu. A nažalost, ja znam ljude iz svijeta isto tijelo vježbe kao i ti, koji isto misle kao i ti, ali neće izraziti stavove, znaš li će izgubiti. Je, to sam baš dobro posjetio, baš sam razmišljao o tome nekoliko puta, ali neću nikog prozivati, jer svako ima svoj izbor. Ali da, to je baš ono proračunavanje i u biti šutnja isto suučeništvo. Da, u konačnici pristajanje, da. Tako da, ali opet dobro, nema veze, na kraju će nadamo se da ovaj gore bilježi sve. Da, plus, dobio si plus, sigurno. Super, Velimir. Evo, super, hvala ti puno, vrlo zanimljiv razgovor. Bilo bi super da je u život, sljedeći put ćemo sigurno u živo, ali ono, ko što nemamo taj sad mogućnosti tog studija, ali doći u Zagreb svakako jedan put ćemo se dogovoriti, pa ćemo probati u nekom studiju. Onda ću ja tebi intervjuirati. Da. Pa možemo onda još pričati o nekim drugim stvarima. Super, evo, hvala ti još jednom na vremenu, nadam se da će, odnosno znam da će svi koji su gledali ili će kasnije gledati i uživati. I to je to, dragi moji, šta da vam kažemo, vjerujte, budite pozitivni, svaki dan je nova borba, nema predaje, nema ja sam sad napravio nešto i to je sad to, nego ono, svaki dan iznova je praktički što se kaže, borba Anđela i Vraga i jednostavno nema tu popuštanja, ne? Do kraja života je borba. Hvala i tebi i pozdrav svim gledateljima i svima svako dobro. Super, hvala ti puno, Velimir, i nadam se da se družimo uskoro i uživo. Hvala, pozdrav. Ćao.